Hvala si Marija. Pozdrav svima, svima koji ste ovdje, svi oni koji nas gledate. Kako je lijepo biti s vama ovdje. Baš se veselim i sretan sam u srcu što vas sve vidim. Zašto mi je lijepo s vama? Ko je u vama? Šta mislite? Krist, Isus, ja ga jako volim, ja ga jako ljubim. A zato i vas ljubim. Evo sve ovdje koji ste ovdje i oni koji nas gledate, ja vas sve ljubim zato jer je Krist u vama. Da vas pitam kako ste večeras? Super. Pa kak ne bi bili kada vas Bog ljubi, kada vas Bog voli. Evo, zato smo došli ovdje da ga slavimo, da budemo s njim. Jer on je ovdje s nama. On nikad ne prekrši svoju obećanje. On je rekao da ako su dvoje ili troje u njegovo ime, da je i on onda s nama. Tu nas je malo više od dvoje ili troje. Pa evo, on je s nama ovdje. Pa evo, nekako sad malo se primirite da dođete zbilja u njegovu prisutnost, da se posvijestite da on ovdje. Malo zažmirite oči. I ako možete na bilo koji način, prizovite si sliku Isusa ispred sebe. I kažite mu u svome srcu, dobrodošao Isuse. Dobrodošao Isuse ovdje. Znam Isuse da nas sada blagoslivljaš. Da nam dodiruješ naše misli i naša srca. Jer nas ljubiš, jer nas voliš. Hvala ti Isuse. Što si otišao na križ za nas. Što si dao svoj život za nas. Da mi možemo imati život vječni. Hvala ti, Isuse. Hvala ti. Sad se ustanimo i idemo slaviti našeg Isusa. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Želimo te slaviti, Oče. Želimo te slaviti, Isuse. Želimo te slaviti, Duše Sveti. Hvala ti, Gospodine, što si s nama. Hvala ti što ti možemo reći hvala. Ti si jedini dostojan slave. I večeras želimo te slaviti. Želimo ti klicati, želimo se radovati u tebi. Ti si pravi Bog, ti si jedini Bog, ti si jedini svet, ti si jedini dostojan slave. Recimo to sad. Gospodine, nek te moje srce slavi, dušo moja, blagoslivljaj Gospodina. Neka duša moja njega veliča, nek mu srce moje kliče od radosti, jer on je moj Bog, on je moj kralj, on je dostojan slave. Želimo ti pjevati, Gospodine, želimo tebi podići svoje ruke, želimo plesati pred tobom od radosti, jer ti si velik Bog i činiš velika djela u našim životima. I zato od radosti srce naše kliče, Gospodine, i pred tobom kao David želimo se veseliti, želimo te slaviti. Neka večeras naša hvala dođe do tvojih ušiju, Oče. I neka se srce tvoje raduje zajedno s nama. Daj da zajedno budemo u radosti i u ovom slavlju. Aleluja, slava ti Gospodine. Slava, slava tebi, Oče, stvoritelju svemira i zemlje sve. Zemlje sve. Slava, slava tebi, Oče, što toliko ljubio si cijeli svijet, cijeli svijet. Zato pjevam. Pjevam, u visinu pružam ruke, podižem svoj glas da čuju svi da si najveći.
srce vjeruje i jezik priznaje. Volim te. Slava, slava tebi, Kriste, za sve što učinio si. Neka to ne budu samo riječi, neka to ne bude samo pjesma, neka to stvarno bude kliktaj našeg srca.
volim te, Gospodine, ljubim te, kao što si Petra pitao nakon svog uskrsnuća, ali nakon što se prisjetio kako te zatajio. Neka to bude takav vapaj našeg srca, Gospodine. Slabi smo, grešni, ali ljubimo te. Znaš da te ljubimo, Gospodine. I želimo otvoriti svoja srca tebi. Želimo ti se pokloniti, želimo ti klicati sa čitavim nebom. Svet si, svet si, svet si. Ti si jedini svet, Gospodine. Jedino tebi želimo klicati, jedino se tebi klanjati. Jedino tebe slaviti, jer ti si sveti Bog. Otvori oči mog srca, otvori, Gospode, ti, želim te vidjeti, želim te vidjeti. Otvori oči mog srca, otvori, Gospode, ti, želim te vidjeti, želim te vidjeti. Otvori oči mog srca, otvori, Gospode, ti, želim te vidjeti, želim te vidjeti, tebe, vidjet tebe iznad svih, obasjanog svjetlošću slave, ti isli ljubav na nas, dopjevamo sveti, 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 vidjet tebe iznad svih, obasjanog svjetlošću slave, ti izli ljubav na nas, dok pjevamo sveti, sveti, sveti. Želim te vidjeti, želimo te vidjeti, oči, otvori oči. Otvori oči mog srca, otvori, Gospode, ti, želim te vidjeti, želim te vidjeti. Otvori oči mog srca, otvori, Gospode, ti, želim te vidjeti, želim te vidjeti. Vidjet tebe iznad svih, obasjanog svjetlošću slave, ti misli ljubav na nas, dopjevamo sveti, sveti, sveti. Vidjet tebe iznad svih, obasjanog svjetlošću slave, ti izli ljubav na nas, da pjevamo sveti, sveti, sveti. Ja želim te vidjeti, Gospodin, jedini svevišnji, jedini kralj, jedini uzvišeni Bog. Sveti, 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 želim te vidjeti. Sveti, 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 želim te vidjeti, samo tebe, Gospodine. Sveti,
Sveti, obožavamo te. Duše sveti, ti si sveti Bog. Duše sveti, podigni nas sada. Podigni nas sada da te možemo slaviti, da te možemo obožavati. Zapali naša srca, duše sveti, da želimo biti u tvojoj prisutnosti, da želimo biti s tobom. Dođi duše sveti, dođi duše sveti, silo od ozgor. Dođi duše sveti. Sveti ognju, dođi zapali naša srca, da gorimo za tebe, dođi duše sveti. Želimo biti u tvojoj prisutnosti.
si živa vatra, Gospodine. Daj da se naša srca zapale na toj vatri. Zapali vatru u meni, neka srce gori. Želim više tebe.
želim više tebe. Stojim pred tobom, duše sveti. Zapali me ognjem svoje ljubavi. Prožmi me, ispuni me. Trebam te, duše sveti. Kao zemlja suha, čeznem za tobom. Kao prazne posude smo pred tobom, Isuse. Spusti vatru svoga duha na te prazne glinene posude, da očvrsnu, zacijeli rane i rupe vatrom svoga duha na tim posudama, Isuse. Kao prazna posuda stojim pred tobom, ispuni mi srce, ispuni mi um, tu sam pred tobom, Isuse, tako sam ti blizu, tako te trebam. Hvala ti za tvoju blizinu. Ti koji stojiš predamnom, pitaš me kao Samarijanku, pitaš me kao slijepca. Isus pita svakog od nas, da li mi vjeruješ? Da li mi večeras predaješ svoje srce? Da li smijem zacijeliti tvoje rane? A Gospodine, tko si ti? Tko je sin čovječi da vjerujem u njega? To je onaj koji s tobom govori. To onaj koji ti govori, ja jesam. To onaj koji poznaje tvoje srce. To je onaj koji te ljubi. Koji ti govori, dođi bliže k meni, dijete moje. Sve je u redu, s tobom sam. Vidim te. Vidim te. Daj mi svoje srce. Go.
predaj srce na oltar. Srcu u narednim trenucima tišine za svaki puta kada je pohodio tvoje srce pod prilikama kruha i pod prilikama vina u svetoj misi. Hvala ti Isuse na tvojoj prisutnosti i dokazu tvoje ljubavi. Hvala ti što si zauvijek s nama htio ostati. Hvala ti što se predaješ u naše ruke, iako grešne. Hvala ti što uzimaš naše grijehe i snagom svoje ljubavi ih potapljaš. Hvala ti što nam daješ snagu, okrijepu i ohrabrenje za svaki dan. Hvala ti što nas zoveš i što nas čekaš. Hvala ti što nas želiš u zajedništvu. Hvala ti za trenutak kada si mi rekao: dođi, priđi bliže k meni.
hvala ti što svlačiš prljave haljine i oblačiš nove. Kako je lijepo znati da si tu, Gospodine. Ostani s nama tokom ove večeri. Daj da budemo koncentrirani na tebe. Vodi ovaj susret. I ti, Mario, majko naša, zagovaraj nas i brani nas. Nek je sva slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Dragi moji, jel treba ovog dragog čovjeka predstavljati? Ne treba mu ni krast vrijeme, jel da? Šuti, veruj, makni se. Pričaj. Dobro nam došao, brate. Hvala. Izvoli i radujemo se i jedva čekamo da čujemo poruku koju nam želiš prenijeti večeras. Nek te Bog blagoslovi u tome. Amen. I se čujemo. Hvaljen Isus i Marija. Ove koji su se ovo vrijeme, puno žena i pokoji muškarac. Dajte, svi muški koji su žene pustile da dođete ovdje večeras, dignite ruku. Dobro. Ima li neki koji je doveo punicu da ga kontrolira? Ako ima od mene, će dobiti poklon. Dobro. Kad sam ovdje bio, u 11. mjesecu, ili tako? 12. početak 12. 6. 12. Onda mi Gospodin je rekao, iste noći doći ćeš ovdje u treći mjesec i imat ćeš temu smrt. Bio sam malo šokiran. Iskreno, tad nisam znao, očekivao da će moja majka umrijeti prije toga. A Gospodin nas uči kroz životne situacije. Samo da im bih datum krivo rekao. Da. Ovako sam počeo obavijest. Ljubljeni moji, okrepljena svetim sakramentima jutros 21.2.2023. godine, moja majka Miljada tiho je usnula u Gospodinu. Vratila se u krilo nebeskog Oca, preporučujem je vaše svete molitve. Vratila se u krilo nebeskog Oca. Gdje smo mi stvoreni? U krilu nebeskog Oca. Reci osobi pored sebe, znaš li gdje si stvoren? Stvorena. U krilu nebeskog Oca. Ajmo svi zajedno ponoviti. Stvoren sam u krilu nebeskog Oca. I tad je počeo moj zemaljski život. U tom času Bog je blagoslovio plodnu ljubav mojih roditelja mojim životom. Od Boga smo dobili besmrtnu dušu, od roditelja tijelo. A što je smrt? Onaj svijeti čas kad se duša vraća svome stvoritelju, kad se vraća u krilo nebeskog Oca. I sad reci osobi pored sebe, smrt je samo povratak Ocu. Vi ste jako dobri, izgleda da će dobro teći večeras, bar na početku.
E sad ovako, ko se boji smrti neka digne ruku? Ko se boji smrti neka digne ruku? Jasno, dignite ruku, hvala. Ko s radošću gleda u smrti neka digne ruku? Ko se veseli smrti neka digne ruku? Ko je od vas bio na svadbi, bar jedan put u životu, neka digne ruku? Ko je žalosno otišao na svadbu, neka digne ruku? Ko se bojao svadbe? Niko, pogotovo ne svoje, a? Čudno. Na zemaljske svadbe idemo radosno, a brak zemaljski život u dvoje traje najduže 70-80 godina, rijetko kad više od toga. A šta je smrt? Odlazak na nebesku svadbu. Zaručnica dolazi svome zaručniku. Do nebeskoj slavi zajedno plešu u nebu, u vječnosti. A mi se bojimo zašto? Zato što nam je nebo nepoznanica. Znam, lako je biti pametan nakon bitaka, kad dobijete iskustvo. Zato ću pričati iskreno iz svog iskustva, da ne bi bio vam previsoko, predaleko i da ne bi ostao neshvaćen i nedorečen. Ali najprije ću par riječi reći o maminoj smrti. U 10. mjesecu 2019. godine imao sam u blizini Budimpešte seminar Isus dobri pastir. Dvije trećine tog seminara su u ovoj knjizi, jedna trećina ostala. Idem prema crkvi, brat me zove i kaže, javljam ti bolnu vijest, dijagnosticirali s mami karcinom pluća, 60% je karcinom zahvatio pluća. 40 godina sam upozoravao svoju majku da ne puši, a pušila je svaki dan samo 5 cigareta. 40 godina sam ko papiga ponavljao, mama ne puši, dobit ćeš karcinom pluća. Ona je ponavljala, neće grom u koprivu. 40 godina isti prizor, mama ne puši, dobit ćeš rak pluća. 80. godine dobila rak pluća. I doktor njoj je rekao da niste pušili tih 5 cigareta dnevno, danas ne bi bili bolesni. Ovdje naravno nema pušača, ili tako? Nemojte mi kasnije dolazi da molim za vas. Ko će moliti, cigarete će prije ispružiti, izgužvat će ih. Ali baš ono zgužvati. Na jednom seminaru sam rekao, svi koji se želite ostaviti duha ovisnosti, posebno cigarete, stavite ih ovdje u koš. Duha kocke, kemijske i lotolistiće stavite ovdje, ali kažem, no ništa, imate po džepima drogu, sigurno nećete doniti, ali uništite sami. A na molitvu su došli baš mladi. I dolazi jedan čovjek, nudi, stavlja kutiju Marlbora u koš. A ja kažem, one dvi šteke što su ti u auto. Baš sam bio prije molitvenog susreta u dućanu i kupio dvi šteke. Napunja se koš pun cigareta i dolazi don Stipe na kraju da da svećani blagoslov, vidi koš pun cigareta i kaže, Bože, hvala ti na ovom čudu, mjesec dana cigarete ne treba kupovati. I oto sam rekao, kogod se želi odreći cigarete, duha ovisnosti, neka u ime Isusovo zdrobi tu kutiju. Nakon toga mi je došao don Ivan, mislim Marušić, kod mene, ovako malo jači od mene još, divan svećenik iz Mostarske biskupije. I čin je sjeo za stol, kaže, pepeljaru mio mi daje. Ja nosim pepeljaru, on vadi Marlboro i da će zapalit. Ja kažem, don Ivane, te će ti cigarete skrati 2000 dana života. Što je bolje? 2000 svetih misa za dušu u čistilištu ili pušit? Ostaje ono protrnjen. To ga je udarilo ko grom iz vedra neba, zgnječe kutiju, bacio i rekao, nikad više, ništa me neće zaustaviti na putu posvećenog života. I tad je prestao pušiti. Ovo namjerno stavlja na srce vama ovdje, koji jeste, da je sad vrijeme za spasonosne odluke. Ili imamo samo jedan život da izvršimo svoje poslanje, ovaj život, jedno vrijeme, ovo vrijeme. Što učiniti kad dobijete vijest, majka će ti uskoro umrijeti? Pomislio sam kao sin, možda bi bilo najbolje da idem kući i da budem malo uz majku, iako se ne znam da li će živjeti još mjesec, dva, tri ili duže.
Moj prijatelj Marjan, koji snima moje seminare kad god može, samo je pokazao prstom, tri prsta, tri koraka vjere. Prihvati situaciju, zahvali Bogu za situaciju i moli da se u konkretnoj situaciji Bog proslavi i da objavi svoju svemogućnost, milosrđe i pravednost. Prihvatio sam situaciju, suze su išle. Zahvalio sam Bogu za majku koja je stvarno žena vjere, puno me naučila. O njoj sam puno pričao pa neću ponavljati. I molio da se Gospodin po toj situaciji proslavi. I kad sam to rekao, Bože, proslavi se po ovoj situaciji, objavi svoju svemogućnost, milosrđe i pravednost, vidio sam kako anđeli u žurbanu nebu pripravljaju mjesto za nju. Ako se može reći mjesto, ili nebo je stanje. Onda su razgovarali, čuje anđeli kako pričaju. Kaže, dolazi Mina, mama, onaka slika muku našeg Gospodina, tako živo, tako s vjerom. I Gospodin je izuzetno ljubi. Onda sam vidio svog oca koji se veseli što će ponovo biti sa svojom ljubljenom. Ja se žalostim, moj se otac veseli. Mislite koja suprotnost. I Gospodin mi kaže, kad uskoro tvoja majka dođe k meni, tvoji će seminari biti još jači, jer sad ćeš osjećat što znači zagovor roditelja u nebesima. I to mi je tako diglo ono nadu, da sam rekao, Bože moj, pa jedva čekam da mama umre. Naravno, ne možemo mi poželiti da neko umre što prije. Nakon misijskog putovanja još me čekalo Budimpešta, mi je bilo na molitvenom danu oko 3000 ljudi, u parku smo imali. I došao sam onako sam pun duha kući, došli su fra Dario i fra Augustin, mamu se ispovjedila, pričestila, dobila svetulje, lijepo smo imali jednu karizmatsku molitvu jaku. I svi smo dobili iste riječi, tvoja mama još neće umrijeti. Ja sam dobio riječi, ljubljena moja, dajem ti još jedno vrijeme života da napraviš najljepša djela svog života. Sutra dan je otišla u bolnicu na kontrolu. I nalazi su bili katastrofalni. Izgledalo je kao da će umrijeti za mjesec dana. Rak se još više proširio. Ja kažem, mama, vidiš kako je velik Bog. Imamo ovdje Božju riječ da još nećeš umrijeti, da ćeš još napraviti divna djela. Imamo medicinski nalaz koji kaže drugačije. Uz molitvu i pametne lijekove, karcinom se kroz godinu dana sveo na 2%. Napravile najljepša djela svog života, kroz ove 3 godine, djela u kojima se vidi nebeska slava, ljepota, posebno križevi, kalvarije. Njene slike, 33 slike, donirala u svetište majke na Jarunu, majke Bože, svete majke slobode. Jer ona je dala jedan zavjet, ako je i brat u ratu, oba smo bili branitelji, sačuvani budemo, da će donirati sve slike koje je napravila u ratu. I kad je rat završio, onda je nazvala svetište i rekla, želim vam donirati 33 svoje slike. I gore su po samostanu njene prekrasne slike. Neke je slikala prstima, jednostavno bi po noći imala nadahnuće da stane pred Gospodina u duhu i onda bi samo rekla, Gospodine, ti vuči moje ruke, i crtala bi. Jednom prilikom dok je rezala kruh, otkinila komad prsta, ali nije išla u doktora ni da šije, nego je samo to zavila i došla je pred platno i počela slikati, Isus umire na križu, baš je bilo vrijeme kalvarije. Slikala je do zore, osjetila je veliku vatru u sebi, onu silinu duha što mi kažemo, pomazanje u duhu, izljev duha. Ujutro je došla kući, odmatala je ručnik pod toplom vodom, jer sve je bilo krvavo. I onda nas je sve zvala, kaže, djeco, jesam ja jučer iskidala prst ili nisam? Pogledajte, sve iscijelilo. Dogodilo se trenutno iscijeljenje. I takve stvari se događaju, trenutno zdravljenja, kad ste u duhu. Mi ne znamo na koji sve način Bog djeluje. Bog nas ozdravlja po svetim sakramentima, po riječi njegovoj, po slušanju svjedočanstva. Baš mi je prije 2 dana došao na mobitel poruka. Jedna žena koja je imala karcinom dojke, trenutno je ozdravila na seminaru u Frankfurtu i medicinski je potvrđeno. Ja nisam ništa posebno molio nad njom, osim ono što sam molio nad svima. Ali Bog uvijek blagoslivlja vjeru čitave zajednice.
I zato nije bitno večeras da li će ako mi obara da prorok doći pomoli se za vas. Bitno je da vi s vjerom slušate, da upijate ono sve što Bog daje, a Bog daje večeras ovoj zajednici velike blagoslove. Majka je ozdravila na jedan način od karcinoma, a onda da bi išla na kontrolu u bolnicu morala se cijepiti i na kraju je dobila moždani udar, tako su mi doktori rekli, da je vjerojatno kidač bilo cijepivo koje je primila. I tog dva dana, kad je dobila 6 dana prije smrti moždani udar, kako mama ne živi u drugoj kući nego ja, a sin Daniel spava kod nje, Danijela se nazva kad je došao u ponoć, baka je pala napod. Dotrčali smo odmah ja i Erika i brat liječnik, hitna pomoć. Bilo je jasno da je moždani udar, hitna pomoć je odvela u bolnicu. Svaki dan je izgledalo stanje gore i gore. 6. dan je obično kritično. 6. dan ujutro su javili iz bolnice da se mama oporavlja i da će za 3 dana kući. Ja sam otišao u bolnicu da ono odnesem stvari za nešto za pojesti, obuć. Znači, samo 2 sata kasnije došao sam u bolnicu i doktori su mi rekli vaša majka umire. Zamislite promjenu. Vraća se kući i umire. I dopustili su mi da uđem u šok sobu. Kad sam vidio svoju mamu, davno nisam vidio tako lijepo. Za razliku od prije 2 dana kad je bila od moždanog udara sva ukočena, upalo lijevo oko, desna noga, izokrenuta ruka, sad je mirno, spokojno počivala, imala je zatvorene oči. Htio sam reći doktore, pa moja majka ne izgleda da umire, tako je lijepa kad ide na svadbu. Kao da ste upalili neko unutarnje svjetlo u njoj, mir je odisao na njoj. Pomilova se njene ruke, poljubio ih, napravio križ na njenom čelu. Naravno, srce se stislo, moja majka odlazi. Bio sam sretan za takvu majku. Prihvatio sam njen smrtni čas, zahvalio Bogu. I kad sam zahvaljivao Bogu za svoju majku, kod na filmskoj traci u kratko vrijeme prošle su sve životne situacije. Nevjerojatno je koliko se toga možete sjetiti u par sekundi ili minut dva. Ti trenuci vam izgledaju kao vječnost, toliko toga cijeli život. Milovao sam ruke koje su me hranile, oblačile, njegovale, sklapale na molitvu moje ruke. Ruke koje su uvijek bile tu. Ruke u čijim rukama su često puta bile Božje ruke, ruke Majke Božje. Ruke dobrote, ruke ljubavi, ruke blagoslova. A što dalje učiniti? Svjestan da više nikad neću vidjeti ovdje na zemlji. Oprosti, majko. Oprosti mi za sve trenutke kad nisam bio svet sin prema tebi. Kad nisam ljubio prvi i praštao prvi. Ne znam, me čujete na ovaj mikrofon? Dobro hvata, ok. Onda se sjetite svih trenutaka kad je bilo malo i svađe i konflikta. Ja kažem, molim i ime Erike i djece, oprosti nam majko za sve te situacije. I mi tebi opraštamo. Naravno, čim je došla u bolnicu, moja majka je primila, pozvao sam svećenika, ispovidila se, pričestila, dobila je sveto ulje, tako da sam miran bio. Ali što učiniti? Iduće, posvjeta srcu Isusovu i Marijinu. A moja majka volila Gospu, molila krunicu često. A što molimo u Gospinoj krunici? Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas sad i na smrtnom času. Amen. Znači, Gospe tu, čitav život je zazivaš. Kad nekoga pozovete, 1, 2, 3 puta dolazi, a Majka Božva jedva hita. U Međugorju je rekla, na puno mjesta sam htjela doći, ali nisam bila prihvaćena. Ona dolazi svugdje gdje je prihvaćena. Bez obzira da li moli pojedinac ili zajednica. Bez obzira da li si sam u crkvi ili je puna crkva. I to mi je bila najdiljivija posveta. Molio sam Gospe, zaštiti je svojim plaštom, da nikako zlo ne može se približiti ovim zadnjim trenucima njenog života. Onda sam je posvetio Božanskom srcu Isusovu. I rekao, Isuse, blaga i ponizna srca, očisti njeno srce, obliku njeno srce, da te uskoro može gledati oči u oči, licem u lice. Ako još nešto nedostaje, da može doći na kraljevsku svadbu, molim te po molitvama kojima sad ti upućujemo,
i koji će mu počivati i se smiluj. Onda sam zazvao litanije svih svetih, svih što sam se sjetio. I u tom trenutku ko u duhu sam vidio kako je Gospod tu. Kao da mi kaže, sine, ne boj se, ja sam tu. Ja ću prati dušu tvoje mame. Dalje sam vidio svog oca, mamine roditelje, djeda i baku. I puno svetaca iz roda. Ima sam osjećaj kao na trenutak, kao da sam vidio uzvanike na nebesku svadbu koji su tu, već pripremni da pozdrave moju mamu. Rekao sam, mama, i mi ti opraštamo. Sam završio, majko, ako me čuješ, daj mi jedan znak. Kolika je vjerojatnost da osoba koja umire, koja je imala moždani udar, koja ne miče ničim, u tom trenutku munjevito digne desnu ruku prema nebu. Moja majka, ono, baš energično digla ruku prema nebu. Ono, pravac nebo, Richtung nebo. Idem za nebo, sine. Ja nisam mogao doći sebi, svi su u sobi bili šokirani. Umire žena, diže ruku desnu prema nebu. Onda je ruka pala i nakon toga počelo njeno napuštanje zemaljskog života. I to mi je najljepše što pamtim od svoje majke. Od svih poruka koje mi je dala u životu, od svih što me učila, ta zadnja bila je najljepša. Pravac nebo. Upitaj osobu pored sebe, koji je pravac tvojeg života? Je li nebo? Blago tebi ako je nebo. Onda upite dalje. A što činiš da dođeš u nebo? I sad je ovo najteži dio. Ja sam se bojao smrti. O tome sam pisao u knjigama svojim. Ali pošto ova tema večeras ću podvući. Sve ima svoj uzrok. I u molitvi nije cilj samo iscijeliti posljedice, nego doći do uzroka da se uzroci anuliraju. I to moramo podjasniti sebi. Nije rješenje samo ozdravljenje, nego da se riješi u korijeni problema, da taj uzrok ne tlači iduće generacije mog roda i nikog na ovom svijetu. Ja sam se uvijek plašio smrti, bolesti. I uvijek sam se pitao koji je razlog. Ko mali, nisam mogao sam spavati u svojoj sobi, bježao bi kod tate, mame, djeda, bake. Tata bi mi se često puta rugao, kakav si ti muškarac, ne možeš sam spavati. I to je najgore što roditelj može učiniti. Ruga se djetetu, nisi muško. A dijete jasno govori da imam problem. Ko što voćka na listu pokaže što fali u korijenima, tako dijete kroz suze, strahove, ponašanje, geste kaže šta mu fali, da nešto potresa njegovu nutrinu. I blago roditelju koji to shvati i onda ide traži koji je uzrok. I učini sve da riješi taj problem, da njegovo dijete ne pati. Ali ako dijete bude dalje patilo, onda je na dobrom putu da postane stanovnik psihijatrije. I upravo zato što ne rješavamo probleme koje nam pokazuju već naša djeca u dječjoj fazi, kao što biljka raste i postaje sve veća i veća, tako se problemi gomilaju jedan na drugi. I na kraju dođe do tako velikih problema da ih je praktično nemoguće ispraviti. Kad sam bio prvi put u Međugorju u svojoj 23. godini života, kad sam bio na okazanju prisutan, i čuo riječi Božje, osjetio toplinu, mir, radost i čuo u srcu, sine moj, ili ti jasno da ovo moje djelo, ili ti sad jasno da u životu nije najbitnije da li ćeš biti bogat ili siromah, stari ili mlad, bolestan ili zdrav, već da je najbitnije da nađeš mene u svome srcu, a onda u svijetu oko sebe. Da Bože, jasno mi je. Želiš li sretan biti, sine moj? Da Bože. Želiš li doći u raj moj? Da Bože. Sad idi i znaj što ti je činit. Znači, prvo što sam shvatio u Međugorju, prvo što mi je bilo objavljeno je da mora naći Boga u svome srcu. Jer kad Bog dođe u tvoje srce, kad se zapali njegovo svjetlo, uskrslo svjetlo, kad dođe njegov mir, onda svi strahovi nestaju.
iako korijen još nisu dotaknuti. Ali dolazi mir, dolazi spokoj. Jer, jer on je onaj koji smiruje olujno naše more života i donosi bonacu mir. On je onaj koji raščišćuje nemirne, tamne oblake na nebu našeg života da se pojavi sunce i zvijezde. On je onaj koji želi da njegov duh u nama prebiva i da nas vodi kroz život. I zato prvi korak u životu vjeriti mora biti traženje Boga u svome srcu, otkrivanje Boga u svome srcu, sjedinjenje s Bogom u svom tvom srcu, a tek onda oko tebe. Jer ono što imaš možeš da drugima jedino. I tako je počeo moj put, moja avantura s Gospodinom, ali to nije put, to nije avantura, to je put, put svetosti. Jer kad gledamo apostole, koliko su bili njihovi životi čudni, ljudski čudni, a kad gledamo s očima vjere, onda normalni. Sve dok nisu doživjeli da Isus u nutrini njihovi gospodar, imali su strahove. I zato su željeli na gori Tabor, Petar je želio da ostane to status quo, stalno stanje, lijepo na nje gospodine. Ostanimo ovdje, napravimo sjenice, a gospodin jasno kaže treba ići u dolinu, treba ići u bitku. I kad se gospodin priprema za bitku, Petar spava. I kad ga gospodin budi, Petar spava i apostoli. Prvo što dalje moraš učiniti, biti otvoren za potice. I kad te gospodin budi, probudi se i moli. Slavi, čitaj Božju riječ, meditiraj, jer ne budite bez razloga, jer nisi ovdje na ovoj zemlji da živiš svoju dobnost i da on ispuni tvoje prohtjeve i zahtjeve, da ispuni tvoje snove, nego si ovdje da budeš njegov bojovnik, da budeš korito rijeke kroz koji treće gdje voda njegova milosrđa i donosi plodno života svugdje gdje prolazi. Jedino tako ćeš imati bogatstvo života. Gledajmo dalje Petra, u Getsemanskom vrtu spava, u dvoru Pilatovu zatajuje gospodina, s Kalvarije bježi, kasnije se skrivaju oni apostoli, ali kad je doživio izljev Duha Svetog, onda je spreman da živo za Krista i on i svi apostoli osim Ivana umiru mučeničkom smrću. E sad smo tu. Dokli su se bojali, dok nisu doživjeli izljev, dok nisu doživjeli unutarnju preobrazbu, metanoju, dok nisu osjetili da je Bog živ, da živi u njihovim srcima. Prvi korak da bi ti bio slobodan od svakog straha, posebno od smrtnog straha je da se tako predaš gospodinu. Da umreš sebi, da živiš njemu, da umreš svojim planovima, živiš Božjim planovima. A to znači da si spreman da život za Krista. To znači da si poput Petra i apostola spreman ako treba umjeti mučeničkom smrću kako su umrli milioni katolika prije nas. Jesi li spreman na mučeničku smrt? Ja nisam bio. Kad me to gospodin upitao na Ohridskom jezeru u crkvi Svetog Neuma prije 9 godina, prijatelju moj, jesi spreman po njem mučeničku smrt ako od tebe otac to zatraži? Do tada sam se divio prvim kršćanima, ja kažem, blago njima, ja bi tako volio. Posebno su mi inspirirali kršćani iz Arena. Malo muke, nož pod grlo, lav te rastrga i ti ideš u nebo. A kad je gospodin rekao, hoćeš ti Mijo? Kud mene nađe gospodine, a toliko milijardi ljudi na ovom svijetu. Ono prpa ljudska, govori vam iskreno. Ko je onaj mladić, trebam pokopa oca. Ja sam rekao, a Erika i djeca, mali su, trebam doma. Ko će o komandarini? A u srcu ozvanja, jesi li spreman, prijatelju moj? Da sam zastao u tišini. Pa ti si mi, gospodine, dao život. Ti si gospodar mog života. I samo mi ko zvon odzvoni u srcu. Rimljanima 6.26. Pogledajte ptice nebeske, niti siju, niti žanju, a vaših otac nebeski hrani. A zašto se mi brinemo? Zašto smo tjeskobni? Zašto? Može li ptica letiti s teretom na krilima? Ne može. Može li ponijeti sve žito ovog svijeta na krilima? Ne može. Neće letjeti, pretvorit će se u kokoš. Nikad neće vidjeti ljepote neba. A mi zgrčemo sve moje, moje, moje i postanemo robovi
materijalnog, moralnog ili duhovnog nereda. Rekao sam, Gospodine, ta riječ, ako mladi sam gutao od oslovice Sveto pismo, po sat, dva, tri dnevno bi čitao, pogotovo ljeti. Ono, to sam naučio Svetog Jeronima, on kaže, riječ Božja mi je bila jastuk i pokrivač. Uvijek sam je žvakao. Žvači, meditiraje. Pročitaj dvije rečenice, pa je ponavljaj stotine puta, da jeka tih riječi, da milosno obećanja tih riječi, da silina duha prožme svaku stanicu tvoga tijela i donese ono što donosi, milosno obećanja, novi život, pomazanje, ozdravljenje, red i sklad. Jer tvoje tijelo jedino funkcionira normalno kad je u pomazanju. Jer stvoreni smo u krilu očevu, a tamo je punina duha Božjega. Tamo je samo duh Božji. I to nam treba biti jasno. I zato moj dragi prijatelj, pokojni profesor Ivančić kaže da 70% najmanje bolesti ljudskih imaju porijeklo u duhu, odvojenosti od Boga. I kad se vratimo Bogu, automatski nestaju. Jer vratili smo se k izvoru. Vratili smo se k onom koji je izvor i početak svega. Jer kao što pustinja procvjeta nakon obilne kiše, tako i život procvjeta kad se vratimo Bogu. Kad nas ispuni sila njegova duha. Kad sam rekao, Bože, spreman sam, dobio sam mir. To ne znači da ću umrijeti mučeničkom svrću. Možda je samo kušnja, a možda i stvarnost. Nezgodne kad ste malo prorok, pa vidite koji ima dar proročki. Nakon toga sam došao u Njemačku i rekao sam prijatelju Dirku, koji je svećenik, sad postao, tad je bio bogoslov, ti ćeš dobiti proročku riječ za mene. I on je dobio u viziji kako će možda jednog dana to izgledati. Ali ta vizija ne znači da će se stvariti, ali meni je jedno donijelo u srce da svaki dan molim za progonitelje katoličke crkve, za one koji ubijaju katolike. I molim, ako se to dogodi u mom životu, da mu ruka bude jaka, nož oštar ili me malo deblji vrat. Da se ne muči ni ja, ni on. I što se dogodilo posljedica toga? Dobio sam ljubav prema neprijateljima katoličke crkve. Oslobodio sam se od smrtnog straha, od isila, od Boko Harama i mogao sam kao takav ići u zemlje gdje oni vladaju. Te seminare nećete vidjeti na našim internet stranicama. Ne pokazujemo ih, jer idemo moliti za područje ciljano. A tek nakon toga sam mogao ići u te opasne azijske i afričke zemlje. Jer mi je bilo strah. Gdje prvi put kad dođeš, ali navikneš. Jer nemaš se čega bojati, jer Jahve nad vojskama je s tobom. Jer dao si Bogu svoj život. I gotovo. U Međugorju, ponavljam, Isus me oslobodio smrtnog straha. Ali sam se pitao koji je korijen. Kako je moguće da je one katoličke obitelji koja je dala puno svećeničkih zvanja po maminoj i tatinoj liniji, u obitelji u kojoj se moli svaki dan, redovito ide na svete sakramente, živi vjera, neko se može bojati smrti. Ima smrtne strahove. Zašto? Kad sam prvi put u životu molio za fazi života, kad sam došao na drugu fazu, vrijeme je pod majčinim srcem. Ja sam se skupio kod dijete pod majčinim srcem i tresao. Neki koji nemaju dovoljno znanja na području službe oslobođenja i ozdravljenja, pomislili bi, vidi, opsjednut je, trese se, zgrčija se. A zašto sam se tresao? 7 mjeseci. Svaki dan bi molio. Donosio bi to vrijeme na svetu misu i molio da iscijeli rani tog vremena. Ja kad nešto nađem da je problem, ja onda uporno molim i molim i molim i molim i molim dok se to ne riješi. Ili ustrajna molitva. Kad su Isusu došli s povratka, s prvih evangelizacija apostoli, onda su rekli i duhovi, demoni su nam se pokoravali, samo jedna vrsta nije. A Isus kaže, ova se vrsta izgoni ustrajnom molitvom i postom. I toga fali danas u crkvi. Ja kad se sjetim za svoj karcinom 40 dana i neplodnost, za Mihajlove bolesti 3 godine, Danijel mozak da ga Bog stvori 4 mjeseca, Erikinu depresiju kožne bolesti 5 godina.
Zašto se dogodi da Bog nešto napravi u 2 mjeseca, 3 mjeseca, nešto 5 godina? Ne znam. Ali sam shvatio kroz to vrijeme, naučio sam puno toga što se događa po ustrajnoj molitvi. Meni je bilo potrebno to vrijeme da se to izdogađa u mome srcu. I zato večeras, ako želiš se osloboditi svakog straha, onda 2 stvari moraš zapamtiti. Da u tvom životu mora biti ustrajna, redovita molitva, redoviti sakramentalni molitveni život i neki vid posta. Možda ne možeš o kruhu i vodi, ali nađi što možeš. Kad su prestale reakcije, onda sam pitao mamu šta se dogodilo za vrijeme trudnoće. Zaplakala je, prije mene izgubila 2 djece. Ono što je najteže roditeljima, posebno majkama, je sahraniti vlastitu djecu. Utrobe u kojima se to dogodilo muče 3 demona. Demon smrti, straha i trauma. I tu je bio korijen. Demon smrti, straha i trauma. Moja majka sa mnom i bratom i sestrom ležala cijelo vrijeme trudnoće na ravnom. I strahovi koje ona imala prenijeli su se na mene. I tu je bio moj smrtni strah. I kad sam to otkrio, onda smo počeli na seminarima moliti za sve žene, za sve osobe, da svaku osobu Isus oslobodi od duha smrti, straha i trauma koji je doživio ili je začet, ili iz abortusa, ili korištenja abortativnih sredstava, ili radi spontanog. Ili su se spontani dogodili prije u povijesti roda. Kad idete raditi analize, ankete, a to volim raditi, kad pitate žene, onda ćete doživjeti da u prosjeku svaka žena imala bar 1 spontani. Neka možda nije, ali neka imala 3, 4, 5, 7, 10. Često puta ćete doživjeti da su žene više djece spontano izgubile nego rodile. I sad pokušajte zamisliti koliko je tu snaga duha straha, smrti, trauma. I sve se prenosi na djecu. Jer sve što doživimo za vrijeme reproduktivne faze prenosi se na potomstvo. Koji je još drugi bio korijen straha smrtnog? Moj otac je doživio rat, 2. svjetski rat. Moj djeda 2 rata, pradjed rat. I kad gledam u povijesti svog roda, nijedan muškarac nije bio, a da nije bio u nekom ratu. O ratu ginu muškarci. Što su još doživjeli moji preci? Koji vaši? Smrt malene djece. Od zaraznih bolesti. Pogledajte samo sad kad je bila ova korona nesretna. Koliko smrti, koliko straha, koliko trauma. Koliko psihički prolupanih. Količina antidepresiva u potrošnji se povećala za 300% u Hrvatskoj. Znači izgubili smo mentalno zdravlje. A sve to stvara rane koje su vrata da nas tlači duh smrti, straha i trauma. I to se ne može riješiti medikamentima samo, nego prvenstveno molitvom. To se rješava tako da stvarno sve predaš Gospodinu. Jer On stoji pred vratima tvoga srca stalno. Tu je da ti pomogne, tu je da te pridigne, tu je da cjeliva rane tvoje. I da donese novi život, novu ljepotu, novu snagu, novu silinu duha u život tvoj da se po tebi proslavi. Jer jedino kad je srce iscijeljeno i slobodno, kad ne strahuješ i ne robuješ od nikoga i od ničega, kad nikakav duh tame nema ovlasti nad tvojim životom, bilo direktno kroz griješnost tvoju neispovjeđenu, bilo kroz neiscijeljene rane, onda možeš biti u punini mogući pomazanik, prorok, svjedok vjere, kvasac i sol zemlje ove. Zato mi je drago da ovdje kod vaše vere u vašoj zajednici se radi i na ranama i na sakramentima i da vas se dobro priprema za svetu ispovijed. Ali ne budite betonirana zemlja, nego plodna zemlja. Ne budite zemlja kamena na koji sjeme padne, ali ne može isklijati jer nema tla, nego plodna zemlja. Kad donesi 100 struk rodi urod, a da bi to mogli, morate stvarno uzeti vrijeme za molitvu. Rekao sam da je moja majka izgubila 2 djece prije mene. I sad zamislite u smrtnom času. Dolazi u nebo i koga najprije vidi? Uz svog muža, roditelje. Moja Mirjam imala viziju. Vidi svoje malene djece, trči on u susret. Nakon
65 godina prvi put u životu grli svoju djecu. I zašto bi ja plakao da sad moj brat i sestra su s mamom, ja sam duhovno s njima povezan, oni su konačno zajedno. Zamislite ta djeca koliko čekaju roditelje svoje, majku, otac je prije išao 2008. godine. Koji divni susret. Jel razmišljate ko vas čeka u nebu? Čekaju vas i vaša djeca koju ste izgubili. Čekaju vas brojni sveti iz vašeg roda. Čekaju vas da zajedno s njima slavite pred Gospodinom. Moj sin Daniel je patio, ima osjećaj krivnje ga je napao, jer počeo se grist da sam ranije došao pola sata, sat, prije bi baka došla u bolnicu pa bi je možda doktori spasili, ne bi umrla. A što Gospodin čini? 3 dana kasnije sanja baku, baka mu radi limunadu i kaže on, bako, pa koliko si ležala? On kaže, ja sam svjesna da je ona mrtva, a pričam s njom kao da je živa. Ona kaže, 8-9 sati sine, ali budi u miru. Kaže, zagledao sam baku, poljubila me i blagoslovila i dobio sam mir u srce. Isto tako je Mihajla progonilo, baka je otišla prije u bolnicu, nego je on ustao iz kuće i došao da je pozdravi. Bio žalostan bako, nismo se pozdravili. Jednu noć je sanjao, baka ga je zagledala, poljubila i on nju i dobio je mir. I svi smo je ili vidjeli u duhu ili sanjali. I to je normalno. Samo da kažete nekom psihijatru, rekao bi, niste normalni. Zašto? Zato što smo dimenziju neba isključili svog života. Zato što smo zborove svetih isključili svog života. Zato što nam sveta misa nije euharistijsko čudo, nego reke ritual, tradicija, neka blagoslovina. I uopće nismo ušli u tajstvo. I nebo nam se dalje i dalje. I crkva onda postaje sve beskvasnije, smo mi beskvasni. Jer prvi katolici su živili za nebo. I sve su na ovom svijetu podredili za nebo. A zašto ti živiš? Kad sam došao nakon majčine smrti u njen atelje, pogledao sam slike, pjesme koje je napisala, 9 knjiga. Što je ostalo nakon njene smrti? Ništa nije ponijela, sve je ostavila. Brzo će proći na život i njene djece, nas, unučadi. Ostaće na kraju možda kroz stoljeće još koja slika. I sve umre brzo, sve nestane brzo. Šta je ljudski život? Brzo ulazi u zaborav. Ali oni koji vjeruju Jahvu, oni koji žive vjeru, njihova su imena zapisana u knjizi vječnog života. E sad pogledaj svog susjede, upitaj ga. Što činiš ti da tvoje ime bude zapisano u knjizi vječnog života? Obično će te reći, molim, postim, činim dobra djela. Ako vam tako rekne osoba pored sebe, onda ga udarite po leđima. Samo ustrajno tako radi. Moli, ali moli još više. Čini dobra djela, ali čini još više. Ljubi, ljubi još više. Do punine. Do sjedinjenja s Kristom. Ne vidim da se udarate. Ajmo. Ljubi, ljubi još više. Moli, moli još više. Znate, danas sam imao ovdje razgovore s vama. Drugi put ću doni kompresor. Da malo se beton razbije. Da stvarno pogledate u Isusa. Da ga uzljubite. Da ne ljubite problem. Da ne glorificirate problem koji imate, nego da gledate u Boga i stavite svoj problem u njegove rane, u njegov kalež, u njegovu žrtvu. Da konačno dopustite njemu da sve rješava, jer on je zato tu. Da ne bi u smrtnom času bili postiđeni, jer tad ćete vidjeti što ste mogli učiniti, a što ste zapravo samo učinili. Jer tad ćete vidjeti koliko je obilna žetva mogla biti po vašem životu, koliko je malena ili niste Bogu dopustili. Svi koji vidite ponekad bar svetce i anđele, duše u čistilištu, dignite ruku. Gdje su ruke?
Svi koji me vidite, dignite ruku. Vidite, i s naočalima i bez vidite me. I zapamtite, ljubljeni moji, kao što je normalno da me vidite i čujete, još normalnije da vidite anđele i svete. Oni koji vide anđele i svete, nemojte misliti da je to neka posebna privilegija. Ja svaki dan molim za duše u čistilištu. Svaki dan. Nema dana kad dio dana nije posvećen dušama u čistilištu. Sve patnje svoje, boli svoje, trpljenja svoja, darivam za spas duša u čistilištu. I onda kad dođe neka patnja, kad ti više glava puca, onda kaže, Bože, koliko je ovo spasonosno. I danas mogu nešto novo darovat. I otkad to radim, onda sve više, ne samo da ih vidim, nego ih čujem, osjećam i često puta doživljavam ili proživljavam dio njihove patnje. I to mi itekako duhovno trgne, prene, da ne bi griješio gdje su oni pogriješili. A mnogi su pogriješili jer su dozvolili da i neki demon zamrači nebo njihova života. Ja sam razgovarao i obišao brojne silovatelje, brojne egzekutore, žive i od mnogih su mi se duše javili. I svi su rekli isto, a meni je duh, demon, zamračio u jednom trenutku i učinio sam grozne stvari, ubijao, silovao, palio, radi kojih nema mira ovdje na zemlji ili radi kojih trpim u dubinama čistilišta. Je li se to dogodilo u tvome srcu, kad, u tvom životu? Ako je li to stvarno okajano, sanirano, ispovjeđeno ili ne? Je li ti ćeš jednog dana doći pred Boga? Kad sam imao 8 godina, bio sam u susjedstvu, tamo je živjela baka, sestra od moga djeda. Bio sam prisutan kad je umro njen muž. Žene su bile okolo, molile su krunicu, ja s njima kao mali. I u jednom trenutku kaže, ode, ono umro je, otišla je duša. Ja sad gledam, di je iša? Je li iša u Trogir, di je iša? Onda kaže, u nebo. A ja kažem, di je nebo? Kako je iša kad su zatvoreni prozori i vrata i plafon je gore? Ko mali, ne možeš dokučit. Otišao je. Završilo je. Kud je otišao? To su normalna pitanja koja ti se postavljaju na životnom putu rasta i razvoja. I sad zamisli, s ovamo ima strahove ko mali, boji se smrti, ovamo kaže, otišao je, otišao u nebo, ono, još više strah, došao do te mjere da na pogrebne nisam išao. Ali kad je Isus došao u moje srce, a čitav život sam u crkvi, ali Isus je bio ovdje meni u glavi, nije bio ovdje. Šta ti je korist da znaš puno vjeri ovdje? Šta ti je korist da moliš usnama? Kad je ovdje beton, kad nije prošlo dalje, kad nije u tebi stablo izraslo koje je zasađeno u vodu tekućice, koje pruža duboko korijenje, nikakva oluja ovog svijeta ne može ga iskorijeniti, može izdržati i vjetrove, i suše, i poplave, jer je čvrsto korijenjen u Gospodinu. Šta ti je korist od takvog znanja ako nije plod njega vjera? Ako nisi dozvolio da te duh Boži prožme i donese plodove spasenja? Neću ponavljati svoj život, to možete puno pročitati u knjizi, pogotovo prvo je 3 koraka vjere. Ali kad dozvoliš da Isus pročisti tvoje srce, kad ideš u duhovni boj, prvo što ćeš osjetiti, bar je tako u mom životu bilo, da postoji demonski svijet. Jeste kad imali gušenje od đavla, koji je nekad digne ruku? Je vas kad izao od poda? Je vas kad mlatio? Je vam kad otvarao, zatvarao vrata, palio svjetla, gasio? Jeste osjećali fenomene koji su znak njegove prisutnosti? Ako niste, imate dovoljno vremena da to još spoznate, jer dug je život pred vama ako idete u duhovni boj. Jer normalno je, pogledajte sad ukrajinsku frontu, jedna i druga strana pucaju. Tako je normalno u duhovnom boju. Kad idete u duhovni boj, đavo će sve učiniti da vas zaustavi. Ja sam u
koja je posljedica tog bila prvog mog duhovnog boja? Nesvaćenost u obitelji, u društvu. Druga, besane noći. Treća, demonska tlačenja. A u isto vrijeme sam postao molio. Ali normalno je da moraš to proći. Da spoznaš Pavlove riječi da naša borba nije protiv krvi i mesa, nego protiv demona koji boravi u ovim okuženim prostorima. Bog želi da dođeš u raj, u vječnu slavu. U stanje za koje Sveti Pavlo nema riječi da opiše, nego kaže ono što oko nije vidjelo, uho nije čulo, ljudsko srce ne može zamisliti. To je Bog pripravio za one koji hrču, spavaju, koji ne mole. Za koga? Za one koji ga... Je li ljubiš gospodina? Je li ljubiš? Kako? Koliko? Cijelim srcem? 24 sata? U svakom otkucaju? U svakom uzdahu? Je li ljubiš prvi? Je li praštaš prvi? Je se trudiš da Isus gleda kroz tvoje oči, grli kroz tvoje ruke, ljubi kroz tvoje srce? E to je pis života. Sjedinjenje s Kristom. I kad ideš na tom putu, normalno da ćeš posrnit past, možda isposumljaćeš, ali Bog će ti uvijek poslati ljude vjere. Ne koje ti tražiš. Oni će doći iznenada u tvoj život. Kad se najmanje nadaš. Koji će te usmjeriti. I onda ćeš vidjeti da Bog govori i kroz nevjernike, i kroz lude bakice u navodnike, i kroz one koji su odbačeni od ovog svijeta. I tako meni par bakica, koje su mnogima dosadne, niko me nije htio, pa sam išao s njima moliti. A ono, bake opaljene Duhom Božim kao rijetko kao u mom životu. Zamislite, te bakice dobili su tako divnu spoznaju. One su pjevale i plesale. Nikad to nisam vidio u crkvi, osim u Africi. A zajedno ne znam ili imaju dvije zdrave noge. Ali pjevaju ono, Duh ih nosi. Ja plaćem, gledam, one plešu. A meni 23 godine, ja ne mogu ni korak digniti. Koliko su tereti u meni. Očaj u meni, strah u meni. Odbačeno, svi su se moji planovi srušili. Bogu hvala da jesu, da dođu oni pravi. I dolaze one proročke riječi. Sine moj, još nisi otkrio koje darove imaš. I zato te đavo sad želi uništiti. Jer kad spoznaš i otkriješ koje darove imaš, to neće biti u stanju. I sad dolazimo na ono najbolnije područje u crkvi Hrvata i svugdje u svijetu. Nismo otkrili koliko smo bogati u gospodinu. Nismo otkrili koje karizme imamo. I rijetko ko se nauči, rijetko ih je ko otkrio, a još manje onih koji su se naučili s njima koristiti. Jer kad to otkriješ, onda karizma, bar jedna, je jaka toliko u tvom služenju, da s njom komuniciraš s nebom. Da osjećaš nebo. Da je nebo ti sve bliže, zemlja sve dalje, iako čvrsto stojiš na zemlji na nogama. I što više je koristi, što si više u službi Božoj, to je snažnije pomazanje. Kao što rijeka koja prima sve više vode, širi svoje korito da primi to obilje. Tako se i vaša karizma širi, ajmo, kod mene i tijelo. I nemaš drugo nego ići tamo gdje te Bog poziva. Vi ćete reći, lako je mi, njemu to sve ide lako. Čitajte moje knjige i vidit ćete koliko je tu bilo suza, nesvaćenosti. Ja sam radio kardinalne propuste. Ja sam mislio da će se stvari same po sebi bez mene riješiti. Ja sam mislio da je rješenje bijeg od života. Pa sam oplakivao svoj život. Svi koji ste bar 6 mjeseci plakali na svojim životom i mislili nema rješenja, ovo je bezizlazna situacija, dignite ruku. Ja sam 6 godina. Ja sam išao u rat da poginem. I bio sam tužan kad sam se vratio. Tražio sam smrt u ratu. A Bog me nije uzeo jer imao svoj plan. I došao sam na grob da digne ploču, da uđem u grob. Želim umrijeti. Niko ne želi umrijeti, ja sam želio umrijeti. Ali ne da bi bio spašen. Nego da bi pobjegao života. Koje li tragedije? A vjeruješ u Boga, vjeruješ u skrsnuće mrtvih, vjeruješ da postoji negdje tamo daleko nebo. A što je u tvom srcu? Dozvolio si da duh tame, duh smrti, duh očaja, tjeskobe straha, bez životnosti, ukrade ti život
ukraditi vjeru, zamračiti nebo i da pomisliš da nema izlaza. A znaš Bibliju na pamet skoro. I bezbroj puta si pročita, ja sam dobri pastir, ja sam put istine i život, a ti hoćeš u grob. Kome si okrenio leđa? Svaki put kad okreneš leđa Bogu, kome si okrenio lice? Smrti. Kojoj? Vječnoj. U nebu nema smrti, a u paklu je vječna smrt. I o tome treba razmišljati. Znate što mi je bilo najteže na pogrebu u svoje majke? Saučešća. Ljudi dođu, pa i ovdje su mi negdje rekli, žalujem se radi smrti tvoje mame. Ja bi najrađe osobu zagrljio, pa moja mama u nebesima, radujmo se, plešimo. Moraš, ljudi se žaluju. Onda bi svako pogledao u oči i šta bi vidio u očima? Tuga, strah, izgubljenost, očaj, dizorijentiranost, panika. Vidiš da nema vjere. Vidiš da su crni oblaci nad nebom te osobe. To me tako potreslo. A svi su katolici praktično. I tu jasno vidiš da su nepoučeni ljudi. Da nisu dozvolili Isusu da se objavi u njihovom životu. Da ih usreći, da ih povede. Da ih učini svojim tabernakulima. Onda sam rekao kako je tek tebi Isuse. Kako je tebi gledat ove ljude kako pate, a ne trebaju patiti? Kako se kolis na vjetru ljuljaju, a trebaju stati čvrsto? Kako umjesto da budu gorostasi, hrasti, slavonski, stoljetni, oni su kao slamčice, kao klasje pšenice, bez ploda. Kako je to teško tebi, Bože. A Isus ti daje slobodu. Svaki drugi, treći dan mi stižu poruke. Moli za mog muža u depresiji, moli za moje dijete, moli za mog sina pokušao suicid, moli za moju čerku, moli za moju ženu. Stvarno me depresivne vijesti. A što je to znak? Da su i oni ko i ja. A ja sam dva puta Isus okrenio leđa. Prvi put kad me zaručnica ostavila na dan zaruke, dotad, Isuse, kako si velik, divan si, planiraš vjenčanje. Hvala ti, Isuse, niko nije kao ti. I moliš, budi volja tvoja, a on pokaže, nije volja moja da budete zajedno. I onda ti, grozno, sve se srušilo. Zato što si radio planove bez Boga, a želio si da Bog donese blagoslove tvoje planove koji nisu savršeni. Ja sam želio bi samo dobar seljak, i bi sretan na svom imanju, a što se događa u ostatku svijeta, Bože, to nije moj, nego tvoj problem. Ja sam samo seljak, a ti si Bog. A on kaže, ne, ti si moje dijete i sve što je moje tvoje. I bit će seljak, ali na mojoj njivi, a on je cijeli svijet. Pogledaj osobu pored sebe, upita je, jesi li ti seljak ili Bože dijete? Odnosno, ograničavaš li djelo Božje u svome životu? Pitaj seljaka pored sebe. Ograničavaš li Božje djelo u svom životu? Seljaci se zadovoljavaju s malenim. I to nije dobro. Jer svoje djeci Bog želi dati obilje. Ste me razumjeli? Seljaci se zadovoljavaju s malenim. Vjerujem da ćete ovo ispravno shvatiti. A Bog ti želi dati obilje, ispravno rečeno, puninu. I u tebi ne može se miješati dvoje. Biti seljak, zadovoljan s onim malenim, pod svoju malenim, i biti u isto vrijeme dijete Božje. Ti moraš težiti punini. A to znači potpuna realizacija u Gospodinu. Jer tamo gdje nije realizacija u Gospodinu, ostaje prostor za duha smrti, straha i trauma, za kradljivca duše, za ubojicu života, za njegovu tamu. I samo je pitanje na koji način će ponovo nešto novo dogoditi se u tvom životu, što je plod djela njegova. Zato Gospodin od tebe traži da budeš potpuno njegov, potpuno za njega, vruć u njemu.
A to ne moš bez jake osobne molitve. Puno puta mi se dogodilo da dođu majke, očevi, kažu molim za dijete, ide lošim putem. A ja kažem, nemoj moli više za njega, moli za sebe, nemaš vjeru. Nemaš iskustvo vjere. Nisi potpuno prožet i predan Gospodinu. Zastave njegove pobjede nisu vidljive u punini mogućoj u tvome srcu. On nije zakraljevo u tvom srcu. A kad se to dogodi, da on bude u tvome srcu, onda ko bumerang sve će se ostalo širiti u tvojoj obitelji. Prije ili kasnije, ali ti moraš biti tabernakul njegov. Ti moraš biti njegova peć, oganj njegov, koji žari, pali sve oko sebe. I kad si takav, onda će postepeno svi strahovi, najprije su nestali iz tvog života, onda će nestati i iz drugih. I sad se vratimo na karizme. Karizma te vodi u nebeske visine da čuješ pjesme neba, riječi neba, proročke riječi, da osjetiš na jedan način predukus neba. A znate prva karizma koju sam osjetio kod sebe u daru spoznanja? Bog me počeo, dao mi koga trebam spremi za smrt. Ja koji sam se bojao smrti, sad dobivam poruke, objave koga spremi za smrt. I sad zamislite, ja dobijem poruku za Veru, draga Vera, sutra do podne ćeš umrijeti. I šta bi vi učinili? Bili došli Veri i to rekli? Draga Vera, raduj se, imam divnu vijest za tebe. Kakvu? Sutra je svadba u nebu za tebe. Kad sam dobio za prvog čovjeka tu poruku da će umrijeti za mjesec dana, a bio Barba Ivan Slijepac, dolazi na moju molitvenu zajednicu. Ja dođem kod njega da ću moliti za ozdravljenje. Obično molimo svi za ozdravljenje. To je prva pogreška. Prvo trebaš moliti za volju Božju. Volju Božju u ovoj situaciji. A to znači prihvati situaciju, zahvali i Bože, proslavi se. Proslavi se Bože, šta želiš reći po ovoj situaciji? A Bog kaže, njegov život je gotov, ide k meni, čeka ga nebo. Šta ću moliti da on ozdravi, da pati ovdje na zemlji kad Boga želi u nebu slavi? Kako smo mi sebični? Jel bolje da moja mama je u raju ili da pati ovdje na zemlji kao invalid? Šta je bolje? Jasno. Da je u nebu. Jer to je cilj života. I kad si uvjerio, onda osjećaš da je tvojim pokojnima lijepo ako se neba, ako su čistili, što osjećaš, ako si prožio Duhom Božjim težinu, to ti potica da moli za njih. Bilo mi jako teško kod tog starca Barba Ivana, bio slijep, dosta slijep. Ono, molili smo za obitelj. A nisam mogao reći, Barba Ivane, ja te pozdravljam. Blago tebi, ideš u nebo. Nisam imao snage, nisam... Boja sam se to reći. Ja sam imao smrtne strahove i moji strahovi neiscijeljeni blokirali su moju karizmu, ljepotu moje karizme. Nisam bio sposoban kao tako blokiran da u punini djeluje na Božoj njivi svome poslanju. Čak sam pobjegao nakon molitve, nisam mu rekao, niti se pozdravio s njime. Mi se pozdravljamo sad na kraju, tako? A ja sam otišao, samo sam rekao, moram doma brzo. Ono, uvijek nađeš neki alibi, lagao sam. Još grijeh učiniš, lažeš. I krenio sam kući autom, Gospodin kaže, vrati se, nisi izvršio poslanje. Ajme, majko, i ti Gospodine, di ću se vrati sad? I sad zamislite ono strahom, dolaziš, kucaš na vrata. Što je Mio? Moj Barba Ivan ima jednu vijest lijepo od Gospodina. Koju? Umrit će za mjesec dana. Muka meni, a njemu radost. Ja kažem, čuo sam prvi put u životu kako anđeli pjevaju i sviraju na harfama i citrama. Nikad u životu do to nisam čuo melodije neba. Zamislite, mi plaćemo, a u nebu se svadbena povorka primit će. Kako to lipo. Svi slave i mi bi slavili ovdje na zemlji da imamo vjeru. Slavili bi i zahvaljivali Bogu što smo imali milost, priliku i čast da se družimo s tim djetetom ovdje na zemlji. Bili bi presretni što je to bila moja punica, moja svekrva, moj svekar ili neko drugi, ako je živio bolju Božju. Jer Bog je po svima nama, po njemu, oplodio, blagoslovio naše živote i nam je dao svjedoka vjere da bude među nama. Nismo se više vidjeli, mjesec dana kasnije umro. Kad sam došao kod župnika, rekao mi je,
Prvi put u životu sam doživio na pogrebu ovu ljepotu, mir. Ko da su anđeli slavili na harfama i citrama. Ko da nebo slavi. I kaže, doista slavi, jer jedan novi svetac je ustoličen u zboru svetih. Pogledao sam upored sebe. Jednog dana Bog želi da ti budeš novi svetac u kući njegovoj. Reci osobi pored sebe. Jel se veseliš tome? Jel se pripremaš na mjesto u zboru svetih? Što činiš da to postigneš? Što činiš? Jel moliš još više? Jel se zadovoljaš s mrvicama? Ja kad sam imao 40 i koju godinu, onda sam jedan put u ekstazi, doživiš, upalite sila neba, ja kažem, Gospodine, ja bi najređe umro. I sad očekujem Gospodin da kaže, ja bi volio, sine, da dođe što prije mene, ali to nije rekao Gospodin. Nego mi Gospodin pokazao malu hrpu pjeska, kao ono kad okrenete dječju kanticu punu pjeska, ovako malo, i Himalaje. I kaže, kad onu planinu pretvoriš u pjesak, onda ćeš doći k meni, zato ne gubi vrijeme, nego radi. I zato vama kažem, nemojte, sveci nisu gubili vrijeme u suvišnim razgovorima, u suvišnim druženjima. Nemojte čak ni molitveni susreti, molitvene zajednice, molitvena druženja da vam se svedu na vrijeme za duhovnost, ja to kažem, samozadovoljavanje. Nego nek budu bojovničke pripreme. Nek budu stvarno pripreme za sveti boj. I ništa drugo. To mora biti. I zato smo ovdje stvoreni. A Bog će vas, meni dođu ljudi, mi ima karizmu ili nemaš? Pa radi pa ćeš vidjeti. Jel imaš dvije noge? Kako znaš da imaš? Pa hodaš, pa vidiš, naučiš. Imaš dvije ruke, naučiš. I bez da ti ko kaže, nauči se koristiti. Šta više koristiš karizmu, brže će se događati stvari. Jače će se događati stvari. Ja sam tako, ne znam nija koliko stotina ljudi pripremljen na smrt. Najmlađe je bilo dijete od 4 godine, najstarija baka moja od 93 godine. Ali sam svakog pripremio. I bio bi nesretan ako ne bi uspio nekog pripremiti radi bilo koje nemogućnosti da nije bilo fizički da dođe. Jer kad dobiješ proročku riječ, idi tom čovjeku, pripremi ga, onda uvijek, a posebno tad, isključi razum i nemoj se pitati što ako je kriva spoznaja. Što ako ja umišljan? Dobio si proročku riječ. Udarila ti je u rebra, nek izađe kroz usta. Reci je. Ne sumnjaj. Kad sam bio u JNA, vi stariji znate što to znači, Jugoslavenska narodna armija, svaki dan sam išao na svetu misu. Prošao bi kroz kapiju, pa dokle dur. To je prvi put da nisam bio poslušan svom duhovniku, pater Izidaru Jedvaj. On je rekao, ne smiješ, moraš, uhvatit će te, završit ćeš u zatvor. Probaj mjesec dana, ma ne mogu, ja ću izgorit bez Eharistije, umriću. I svaki dan ja idem. Jedan dan je bio manevar, došli puno generala iz cijele Jugoslavije u naš garnizon. Ja krenem prema crkvi i susretnem jednog vojnika i on mi kaže, ja kažem, zdravo vojniče, a on meni odgovori, čudni su putevi gospodnji. Majko mila, čudni su putevi gospodnji, sigurno svi znaju da idem na svetu misu. I ja se vratim. Kažem, bit će me tamo čeka vojna policija. I doći dan ja njega nađem u garnizonu i dođem njemu i kažem, vojniče, što ono bilo jučer? On kaže, došlo s neba, udarilo u rebra, izašlo kroz usta. Jesi vjernik? Ne, ja sam ateista. Znači, Bog govori kroz svačija usta u datoj situaciji da tebe ohrabri, da tebe ojača, da tebe utješi, da tebe potakne. Da ideš pravim putem dalje. I zato nemoj stajati. Nemoj dozvoliti da duh malodušja te zaustavi. Idi proti struje ovog svijeta. I bit će dobro. Ja gledam kod sebe. Svaki put kad bi nekog pripremio za smrt, imao bi osjećaj da su se vrata raja malo otvorila, pa bi osjetio dio te ljepote. Dio te svadbene gozbe, bili ste na svadbi, pa kad otvorite vrata, osjetite atmosferu unutra. Ono vas to ispuni.
Bože moj, kažete kako je lijepo, kako je divna svadba. A zamislite u nebu kakva je svadba. Onda nekad bi pokušano, da Isuse malo vrata, nemoj zatvori odmah da osjetiš. Ali ne, to je tako. Osjetiš i samo vapiš da mi je tamo što prije doći. Neka sam drugom prilikom, prije 5-6 godina, vraćajući se iz Rumunije, umoran. Već sam bio 30 dana u misijama. Imao sam čak i upalu pluća, pa sam s upalom pluća odradio 2-3 seminara. Bilo dvorani 700 ljudi. I rekao, Isuse, ja sam umoran. Onda sam vidio Mojsija. I on kaže, ti si umoran. Od čega? Spavaš u krevetu, voziš se u autu, jedeš kuhano. Šta bi, kako bi bio tek umoran da ko ja hodaš po pjesku? Spavaš na pjesku, jedeš manu, ako kad koja tica doleti, samo to. I radiš nevjeri narodom. Ne kukaj, radi, jer u nebo dolaze radnici. Odmarat ćeš u nebo. I to posvijestite sebi. Nemojte dozvoliti da vam đavo šaplje misli. Nije to za tebe, umoran si. Ne traži to Bog od tebe. Stani, dosta je. Uradija si dosta, vidi kako drugi malo rade. Budi ustrajan radnik na Božoj njivi. I bit će dobro. I bit će dobro. I bit će dobro. Jeste kad pripremili nekog na smrt? A? Jeste. Jeste kad bili prisutni kad umire neko ko ljubi Boga i neko koji ne ljubi Boga? Ja sam imao sreću da sam bio par puta u bolnici. Iako imam već 63 godine, uglavnom sam uvijek bio jedan od najmlađih. Ali u bolnici, kad ste tu, pogotovo kad idete na neku težu operaciju, a svaka operacija je neizvjestan zahvat, ili operacija slijepog crijeva neka zna smrću završiti. I vađenje zuba čak zna smrtno završiti. Onda stanete pred zid vaše ljudske nemoći. Zid gdje vidite sve da vam je u životu suvišno. Čemu se sekirati? Sve tako brzo prođe. Sjećam se kad sam prije 3 godine bio na operaciji bubrega. Naravno, najprije sam se ispovedio, pričestio, primio svetoulje. A kako znam puno svećenika, onda mi je prijatelj došao svećenik koji je bio i kapelan u bolnici. Onda sam pitao dečke u sobi, stari ljude, jel može doći katolički svećenik da vas blagoslovi? Da. To su rekli komunisti, ateisti, svi su rekli nek dođe. Ja kažem, no ćemo skupa moliti anđeo gospodnji. Da. Ja kažem, molit ćemo da nas gospa štiti na operaciji i da vodi kirurgovu ruku. I to je dobro. Zanimljivo, niko nije rekao neću moliti. Čak komunista pored mene koji je ležao svojoj ženi rekao, ovo ti je Mio Barad, on ti je veliki vjernik, moli za mene da operacija uspije. Sad zamisli, čovjek koji ne vjeruje u Boga ili odreka se Boga, kaže, moli za mene da Bog vodi. Kao da nije svjestan riječi koje izreka. Zanimljivo, i kako je koji išao na kolicima, na operaciju. I to je jako lipo, ono, obriju te lipo, čitava. Dan prije toga postiš, nema, hoćeš postit, mile, ili nećeš. Ne donese ti ništa jest, nema ni pića za ni 12 sati, niko se ne buni. A kako u katoličkoj crkvi, ono, ko će postit? Ono, post, pa riba na 100 načina. Došao je u Japan, dan posta, ono, meso. Kaže, pa zašto meso? Pa mi obični dano jedemo ribu, pa onda je promjena. Došlo vrijeme, svi postijemo. Niko se ne buni. Svi u bolnici mole. Niko se ne buni. I kako koga vode na kolice, pokriju do davlje zelenom plakton, molimo, ne daj Bože, da bude plakta kasnije preko glave. I došao red i na mene. Vodi me na mlada bolničarka na kolicima. Pa ja kažem, pa sestro, ja sam dobro, mogu ja gura kolica? Ne. Vi ste sad u horizontalnom položaju radi operacije. A da li će ti kad više stati na svoje noge, to ćemo vidjeti. Još malo izezala. Dođe na operacijalnu salu. Sve hladno, ja kao, ajme što je ovdje hladno. A mora biti radi krvarenje da se zaustavi. Doktor mi maše, stavio već narkozu, znate kako to ide. I zadnji put uzdahneš i pogledaš, ma šta je život? Pogledaš sve oko sebe. Možda je ovo zadnji pogled zemaljski. Možda više ništa neću vidjeti na zemlji. Možda je kraj mog života.
narkoza. Ono, budim se. Ošamućen od narkoze. Gledam doktora. Je li doktor ili Sveti Petar? Je li doktor ili Sveti Petar? Bogu hvala, ipak doktor. Volim Svetog Petra, ali nije vrijeme. On mi maše. Prvo što sam želio, nekog zagrliti. Osjećao sam se kao na novo rođen. Koliko god sam se trudio živjeti vjeru, vidio sam koliko suvišnog je tog u životu. Ljutnje, navijanja, skandiranja. Kako mi dozvolimo da nas duh zavisti, bilo koji demon pakla, zarobi na trenutak i on nesposobi za nebo. I tad sam rekao, još više ću ljubi svaku osobu. Blagoslijedila svaku osobu koju sretnem. Jer najviše što možete učiniti nekom čovjeku da ga blagoslovite. I zato sad blagoslovite osobu pored sebe. Zagrlite osobu pored sebe. Recite lijepo što postojiš. Ne vidim baš da se grlite. Teško vam je ustat. Ustanite, zagrlite osobu. U toj osobi pokušajte zagrliti cijelu njenu obitelj. Pokušajte zagrliti sve, sve njene. Ovako, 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 evo ovako ću. I sad ide ono na što smo se spremali čitao večer. Finale prije kraja. Lijepo je da postojiš. Zamislite sad smrtni čas. Ko na filmu vidit ćete cijeli svoj život. Kad je mom prijatelju pateru Rufusu Isus došao i rekao, ne treba zvati doktora, imaš dovoljno vremena da se oprostiš od zemaljskog života. Umireš. Prvo što je tražio oproštenje svih onih koje je povrijedio u svom životu. Onda svih onih za koje nije imao dovoljno vremena. Onda svih onih koje je trebao blagosloviti, za koje je trebao moliti, a nije stigao. I tad je to učinio. I tako je molio 5-6 sati, blagoslivljao, zahvalio Bogu za svoj život i onda njegova duša išla nebo. Tako bi trebali zapravo svaki dan. Svaku večer zamoliti blagoslove Bože na sve one koje nismo stigli taj dan blagoslovit. Zagrliti duhu sve one koje nismo stigli zagrliti. Pomiri se sa onima s kojima nismo pomireni taj dan bili. I tako iz dana u dan, poput biblijskog mudraca, skupljat ćemo blagoslovi u svoju riznicu. Bit ćemo poput mudrih djevica i kad nas gospodar žetve pozove k sebi, donijet ćemo bogat urod. Rekao sam u prvom dijelu predavanja da prvo što sam napravio je poljubio sam ruke sve majke, napravio znak križa. Jel praviš znak križa na sebi svaki dan? Jel ljubiš Isusa na križu? Kad ljubiš Isusa na križu, imate krunice. Poljubite križ. Posvijestite sebi. Isus Krist je svojom smrću na križu pobjedio tri robstva. Robstvo smrti, Sotone i grijeha. Da nijedan koji vjeri u njega ne umre nikada. Ponavljam. Svojom smrću na križu gospodin Isus Krist je pobjedio tri robstva. Robstvo smrti, Sotone i grijeha.
da nijedan koji vjeruje u njega ne umre nikada. Ako iskreno ljubiš Krist, vjeroni sa zahvalnošću, onda tvoj poljubac križu je poljubac zahvalnosti. I onda u tom poljubcu Isus te oslobađa od tvojih smrtnih strahova. Od svih strahova. Oslobađa te od tame koja se nadvila na nebom tvog života. I događa se pomazanje. I zato u buduće nemojte makinalno ljubiti križ samo usnama. Nego to bude uskit. Pogledajte živoga Isusa na križu. Isusa koji umire na križu. I onda ga poljubite. Jer onima koji njega ljube, onima koji vjeruju u njega, život se mijenja, a ne oduzima. Nema smrti. Gospa kaže u Međugorju, ne postoji smrt. Nego samo promjena života, promjena stanja. Jer onima koji vjeruju u Krista, život se mijenja, a ne oduzima. Onima koji Krista ne ljube, koji se odmetnu od njega, koji ga ne priznaju za svog Boga, onima koji idu u tamu vječne, provaljuju vječne propasti, ulaze u carstvo vječne smrti. Apsolutne smrti. Stanje bez ljubavi, bez svjetlosti, bez Božje blizine. O tome sam malo pisao u svojoj trećoj knjizi Isus dobri pastir. Jer kad sam meditirao Isus umire na križu, vidio sam kako demoni mu se rugaju. Siđi s križa, za koga umireš? Pogledaj kako malo će te slijedi ljudi u budućnosti, a pogledaj koliki milijuni će slijedi nas kroz različite rituale, božanstva, sekte. E vidio sam milijone kako, ko u transu, drogirani, uopće nesvjesni, ko srljaju u provaliju vječne propasti i upadaju u provaliju, a nisu svjesni da su izgubljeni za vječnost. Ja sam, kad sam dva puta želio umrijeti, nisam bio svjestan gdje ide. Da upadam u provaliju vječne propasti. I da samo zahvaljujući Božem milosrđu bit ću sretan ako se dokopam dubokog čistilišta. A Isus dolazi da imamo život i da ga imamo u punini. Zato s dužnom ljubavlju ljubite križ. A šta je Isus rekao na križu? Oče, oprosti im. E, i ako te riječi meditiraš svaki dan, bilo ignjacijanskim duhovnim vježbama, bilo sam kući, onda što ti drugo ostaje nego ljubit prvi? Što je blokiralo moju karizmu? Nepraštanje. Što otvara vrata duhu smrti? Nepraštanje. Jer osoba koja ne prašta, počinje mrzit. Želi ubit, osveti se. U njenom srcu je rat. Destrukcija. Moralni, materijalni, duhovni nered i postaje se više oruđe u rukama zloga. Na jednom seminaru prije 18 godina u Njemačkoj vidio sam jednog starijeg gospodina, suhog, onako bradatog, i rekao sam mu, vi imate proročki dar i ako dobijete proročku riječ za mene, molim vas, recite. Idući dan mi je došao i kaže, stao sam pred gospodina i reče mi gospodin, otiđi proroku moju i kaži mu, sine moj, ako se želiš u duhu dignuti one proročke visine i dubine neba, gdje su se dizali duhovi starozavjetnih proroka za vrijeme zemaljskog života, trebaš ući još dublje u svoje srce i oprosti do kraja svima i koji su na bilo koji način povrijedili dostojanstvo tvog života. Ponavljam, sine moj, ako se želiš u duhu još dublje i više dignuti u proročke dubine i visine neba, gdje su se uzdizali duhovi starozavjetnih proroka, moraš ući dublje u svoje srce i oprosti do kraja svima koji su te na bilo koji način povrijedili i bilo kad, bilo gdje. U prvi moment sam pomislio, pa ja sam svima oprostio. Ali kad sam se vratio kući, ušao sam u molitvu praštanja. Najprije sebi nisam se oprostio. Nisam oprostio svoje krive poteze, svoj prvi brak, kako sam ludo uletio prvi brak, kako nerazmišljeno, kako sam radio kompromis u glavi, a ne da sam molio. Nisam oprostio svoje prvoj ženi i nekim drugim osobama.
koji su me radi svoje nesavršenosti i griješnosti povrijedili. Naravno, bilo i onih koje sam ja povrijedio. I 2 godine me trebalo za molitvu praštanja. Ja ne znam kako ljudi to riješe na jednom seminaru. To je za mene čudo. Kaže, sve sam riješio, ja sam na seminaru. Čak tvome. Ja kažem, Bogu hvala. Moji učenici sve riješi u jednoj molitvi, ja trebao 2 godine. I još svaki dan se s time muči. Dijem da taj kukolj ponovno izbije vanka. Jer on uvijek kapirika, ono, koliko ga god trsiš, još je žešći, reka bi. Ja sam svaki dan dolazio, ja ključu jednog samostana crkve Svetog križa, gdje je veliki križ koji je prije 400 godina krvarija. Ja volim meditirati, onako stanete u crkvu, zamislite Isusa na Kalvariju umire. I da bi sve te ljude donio na Kalvariju. I rekao bi, i za njega si umro, i za njega si raspet umro, i za njega. Jer ga ljubiš. A šta ja želim? A ja ga ne ljubim, da ne kažem drugu riječ. Ja mu ne želim spasenje, nego propast. Jer čin mu ne želim neko dobro, nego zlo, automatski znači da želim mu loše, da je otrov zla u meni. Kad sam vidio koliko toga imam u sebi, dobio sam neritmiju, tlak mi skočio. Ono, suze su poletile. Ono, bunt, zašto si mi to učinio? Kako si to mogao, prijatelju nekadašnji moj? Onda se polako sve smirivalo. Jer sad je Isusova ljubav ulazila u moje srce i moju suhu pustinju pretvarala u plodnu njivu, da u njoj bude se puno njegove ljubavi. I to Isus želi u tvome srcu. I ako to ne odradiš ovdje na zemlji, čekate čistilište. Jer u čistilište dolaze svi oni koji nisu dali zadovoljštinu za svoje grijehe po broju i po vrsti. Jer u sakramentu sve te ispovjedi, ti prvenstveno dobivaš pokoru koja te oslobađa od vječne smrti, znači nećeš upakao, spašen si, ali za oslobođenje od vremenitih kazna trebaš raditi tijela milosrđa, postove, molitve. I ako to ovdje ne odradiš, čeka te čistilište. Ali čistilište te čeka i ako ne oprostiš sebi. U čistilište jako puno onih koji nisu oprostili sebi. A šta nam je najteže oprostiti? Grijeh protiv života. Ubio sam plod ljubavi. Nagovorio sam ženu na abortus. Učinila sam abortus. Nagovorio sam prijateljicu na abortus. Šta ne možeš dalje oprostiti sebi? Spavao sam, predbračna čistoća, prevario sam svog bračnog druga. Ili ukrao sam nešto. Stavio sam kuću na hipoteku. Uništio sam svoju obitelj, ostali su bez kruha. Ili prokockao sam svoju imovinu na kocki. Što dalje ne možeš oprostiti sebi? Vrijeme kad sam se drogirao. Vrijeme kad sam se bavio okultnim. Uvijek se nađe nešto što ne možeš oprostiti. To ti je ko blokada, ko brana koja blokira da teče rijeka i u što se dalje pretvori. U pustu zemlju. A kad počneš praštat, onda voda proteče. Dođe novi blagoslov. I zato večeras ćemo ući u tu molitvu praštanja. Si oproštio drugima do kraja i prihvatio volju Božju. I kad to tek uspiješ, onda se možeš baciti na Isusov križ i reći, evo meni, Gospodine, na mjesto tvoga tijela. Evo mene, da ja ponosim bičeve, da ja ponosim udarce. Da ja pomognem tebi nositi križ u ovom vremenu, u ovom prostoru. Evo mojih leđa da primam udarce. Evo me, Gospodine. I kad to postigneš, onda budi siguran ćeš odlučno koračiti ovom dolinom suza. Tvoji darovi će u punini zasjat, a ti ćeš biti presretan što si spoznao Gospodina i nećeš imati mira dok ne izvršiš svoje poslanje da drugima pomogneš da otkriju Boga u svom srcu, da ga uzljube i da ga slijede. I to je sav život. To je jedini bitan život. I kad tako dođeš do te duhovne zrelosti, onda najbolje razumiješ zašto su svećenici ostavili obitelj i išli u svećenike. Zašto su pustinjaci išli u pustinje. Zašto obiteljski ljudi su tako ustrojili svoj obiteljski život, da praktično im se obiteljski život svede, da su crkva u malome, da su kao samostan, da su oaza Božje ljubavi. Jer shvaćaju da je bilo svećenstvo, redovništvo
ili sakramentalni život braka, posvećeni život. Onda ne može nijedno drugo, ništa drugo živjeti nego posvećenje u Gospodinu. Ili kroz obitelj, ili kroz redovništvo. I vidiš da je to jedini pravi put. Put svetosti. Koji te oslobađa već ovdje na zemlji od straha i od smrtnog straha. I čini sve da se razviješ u punini u budućega sveca. I kad se sve dovrši, kad svi topovi na bojnim poljima tvog života utihnu, kad se sve bitke dovrše, kad tvoja životna svijeća dogori, da s pravom poput svetog Pavla možeš reći, dobar voj sam bio, vjeru sačuvao, jer mnogi izgube vjeru, i vijenac slave je zaslužio. I ta će sklopiti svoje oči, stare ili mlade, ali kad je vrijeme u punini, i otvoriti druge oči i gledat slavu neba. I ta ćeš u punini razumjeti riječi svetog Pavla kojima reče ono što oko nije vidjelo, uho nije čulo, ljudsko srce ne može zamisliti, to je Bog pripravio za one koji ga ljube. I kako je to lijepo. Doći u nebo. Živeći za nebo, dolaziš u nebo. Ako je cilj tvog života blago tebi, ako je cilj nebo, svi imamo svoje kratkotrajne zemaljske ciljeve. Kad sam bio mlad, želio sam ženu, obitelj, plantaže. I sve to Gospodin mi dao. I kad sam molio 2 dana nakon smrti, imao sve mame nakon preseljenja u nebo, ispravnije rečeno, pred križem u svetog križa Gospodina, da vidim šta Gospodin sad želi od mene. Ili vrijeme polako da idem u mirovinu, ili djeca su narasla. A on kaže, pripaži bojnu odoru, proroče moj. Jer djeca su ti narasla, platnaže su stasale. Spremi se na pute daleke i teške. Spremi se na bitke. Jače nego ikad u svom životu. Spremi se na neprospavane noći. Jer budit ću te ranom zorom. Spremi se na niske udarce zloga. I bitke teške. A kad tvoje tijelo staračko bude umorno svih bitaka i od neprospavanih noći, kad bude gotova žetva tvog života, onda ćeš doći k meni i primi zasluženu nagradu. I to nisu proročke riječi samo za mene, to je za svakog čovjeka. Jer upravo što si god stariji, možeš više dati. Možda fizički ne možeš svugdje stići, ali imaš iskustvo vjere, iskustvo molitve. Možeš druge savjetovati. Možeš imati snažnu zagovorničku molitvu. I možeš rukama vjere zagliti čitav svijet. I izmoliti ono što nisi slutio svoje mladosti da je moguće po tvojoj molitvi. I zato, kad god vidite stariju osobu, ako je ispravno živjela vjeru, znajte da imate milost da vidite budućeg sveca koji je već jednom nogom u nebesima. I zato nek vam budu poticaj sveti. I nemojte se miriti s ničim na ovom zemlji, s nikakvom lakošću. Budite gorljivi za nebo. Čitajte životopise svetaca, jer oni su nam primjer kako se treba živjeti. Kako se treba umirati sebi i svijetu da bi zavrijedili nebo. Zapjevat ćemo jednu pjesmu pa ćemo prijeći u molitveni dio. Ako neko treba u WC, neko otiđe. Najljepše ime, spasi.
vidite ljudi, naš brat i Gospodin Emanuel, Bog je s nama, ja nje Božje, živa riječ. Isus raspet na križu, spasite ljudi, za nas je predan, otkupite nevin za grešne, dao je život ljubeći sve. Naš brat i Gospodin Emanuel, izdan i zatajen, dao je život ljubeći sve. Najljepše ime, spasite ljudi, naš brat i Gospodin Emanuel, Bog je s nama, ja nje Božje. Spasite ljudi, za nas je predan, otkupite nevin za grešne, dao je život ljubeći sve. Ista melodija mrmljajući, zatvori svoje oči, fokusiraj se na Isusa, vidi dobrog pastira u svome srcu. Sjeti se svih dobročinstava koje ti čini u životu, čudesa u tvom životu, svojih roditelja, svoje obitelji, braći, sestara, djedova, baka, zavičaja, svog bračnog druga, svoje djece. Ništa bez Isusa ne bi bilo. Pogledaj prirodu koja te okružuje. U mislima vidi zvjezdano nebo, čuj cvrku ptica. Sve za tebe Bog stvorio.
da ga u svemu stvorenom nađeš, otkrivaš, uzljubiš. Idemo samo glasnije mrmljajući. Nek to bude izraz tvog slavljenja, tvog divljenja, tvoje zahvale. Jer i po ovoj molitvi Bog oslobađa dubine tvoje od straha, svakog i smrtnog. U mislima dođi u svoj obitelj i gledaj kako se ova milost po pjesmi spušta u dom i porod tvoj. Dalje, ustaćemo. Pokušajte stati u grupe po četvero, petero. Zađite ako treba. Zagrlite se gdje ušite. Ta melodija da u jezika. Kao ptičice. Samo muške ptice. Samo ženske. Svi zajedno. Svi zajedno. Idemo, sad se otpustite kao jerihonske trube, ista melodija. Ajmo najprije trubači, muškarci. Vratite melodiju. Rekao sam samo muškarci. Muškarci slabo trube, vidi se da nisu gazde kući. Ajmo sad gazdarice. Svi zajedno. Sad kao ptičice,
Ad raširite krila. Amen, sjedite. Vidite, znam da vam je ovo malo komično, ali kaže Isus, ko ne bude kao dijete, neće u kraljestvo nebesko. Kroz ove jednostavne, ja ću reći igrice, a u isto vrijeme duboke molitve, mi ulazimo u spontanost djeteta, oslobađa se dijete Božje u nama. Ko ptičice, letimo, znači daj Isusu svoje terete, dižeš ruke. Dvorana je premala da plešemo, ali bi plesali. Pleši s Isusom, pleši s Marijom. Ko trube, mora se napregnuti da izbaci zrak iz sebe, da izbaci sve terete iz sebe, da izbaci zrak da bi proizvio što bolji zvuk. Znači, i moraš ponovo udahni. Znači, izbaciš iz sebe starog čovjeka, stari sadržaj. I koje prve zidine pucaju? Zidine tvoje, griješnosti, tvog nepokajanja, tvojih slabosti, tvojih strahovi. I kad ti navještaš na takav način Boga, onda dolazi isto vrijeme oslobođenja tvoje srce. I zato ovo probajte doma prakticirati. I vidjet ćete kako je jednostavno. To su najjednostavniji principi, načini za unutarnje ozdravljenje i oslobođenje. Uć u dijete. Oslobodi dijete Božje u sebi. Da lagano letiš. Šta dijete radi? Baca se tati u krilo. I mi se pokušavamo baciti u krilo bez zadrške. Sad idemo malo korak dalje, dobro? Što je radila Magdalena, Marija? E, sad ću mi zapjevati se kajem. Oplakat ćemo svoju griješnost. Kajat ćemo se za svoju griješnost. Ali kajat ćemo se i za svoju nevjeru, za svoju mlakost, za svoju površnost, za svoje ono, čvrsto se drži stolice, dobro je gospodine, ne mijenjaj situaciju, a gospodin ti uzme stolicu. Pa ajde. Sad se snađi, hodaj. Nije predviđeno nigdje da sjediš, nego da radiš. Nigdje da se čvrsto osjećaš sigurno, nego da budeš lutalica u dolini suza. Pitaj mene gdje živiš, a ja kažem na 100 adresa godišnje. Pitaj me žene, možemo se čuti? Ma ne možemo, ni svoju ženu ne čujem, a kamo li ću tebe? Nema kad. Pričaj s Isusom. I gotovo. Prije 10 dana kad sam krenio u Bamberg na seminar za sestre Isusova groba, klauzurne sestre, Dominikanke, Erika me zove, dođe na doma, kaže šta se dogodilo. A uvijek đavo želi vas za omest. Kaže, neko je pozvonio na vrata doma, otvorila sam, bio da mladić. Ili mi obarada kući, nije, gdje je, u Njemačkoj, kad dolazi u ponedjeljak, a koga treba? Lucifer. Koga treba? Lucifer, hoćeš me pustiti unutra? Ona je zalupila vrata, neću. Panika. Nazvao sam brata, radnika, da nađu ko je to, jer neko stvarno bio. Ili neko koji ima demološke probleme, ili što se dogodilo, ali niko takvog izgleda nije živio, ne živi u mome kraju, niti je ikoga vidio. Lucifer. Ali zanimljivo pitanje, hoćeš me pustiti unutra? A kad okreneš leđa, kad okreneš leđa Isusu, kome okrećeš srce, lice? Ko ulazi u tvoju unutarnju kuću? Mrak, tama, dim, satanin. Znam da je ovo malo potresno što čujete, ali to je život. I mi smo danas toliko zarobljeni s dim da toga nismo ni svjesni. Bolje od mene znate sve što se gleda već na HTV-u i svugdje u medijima. Kako Luciferov dim svugdje dolazi. On je jako maštovit. On stalno u svakom vremenu nudi novu ponudu. Tek otkriješ da je jedna ponuda njega, već je druga tu. Ista stvar, drugo pakovanje. Moraš biti svjestan da ga nećeš nikad pobijediti ni nadmudri svojim snagama. Jedino to Isus Krist može.
A ti si jedino zaštićen ako si u Kristu. Ako je njegova uskrsla zastava u tome srcu, ako je on na prijestolju tvoga srca. A to ne ide bez pokajanja. Sjećam se na seminar, ono, svi hoće, mi bar mogli s vama pričati. Gospođo, jeste se ispovjedili, osjećam da imate nešto za ispovjediti. A iz jedne tineđerke đavo kaže, nije. Hoćeš da ti ja kažem sve njene neispovjeđene grijehe. Ti, mali ti šuti u me Isusovo. Žena je otrčala na svetu ispovjed. Ako želiš zalupiti đavlu vrata u svome srcu, prva stvar je sveta ispovjed. Ali nije to, ni to dovoljno. Zašto? Kažu mi svećenici. Ljudi se ne kaju za svoje grijehe. Njima je normalno to stanje. A ne može biti normalno. Ne može biti normalno stanje da nam djeca skaču s nebodera, da nas se ubijaju, da su nam psihijatrije pune, da se drogiraju, da više ne znaš ili smišljaš da si muško ili žensko. Bože, sačuvaj. Moramo se vratiti svojim korijenima, a naši korijeni su Isus Krist. I zato sad kada budemo molili kroz pjesmu Ja se kajem, stvarno učite duboko svoje srce, da prodre pokajanju u srce, da prodre u našu svijest i posvijest u svaku stanicu našeg bića. Najprije ćemo zapjevati na hrvatskome, onda mrmljajući, po udaru jezika, pa ćemo ići još korak dalje. Samo ono što to voće da bude. Što to voće? Polako. Idemo mrmljajući. Jezika.
ustat ćemo. Stanite kao i malo prije u grupe. Samo muškarci, a kroz to vrijeme nek se žene kaju u srcu doslovice, nek kažu konkretno za šta se kaju. Sad muškarci nek se kaju, a žene nek pjevaju u daru jezika. Par puta duboko udahni, izdahni, da taj duh kajanja prožme tvoje kosti, mesa, duh, dušu i tijelo. Pjevuši dalje i sad se dalje kaj za grijehe svoje obitelji, svoga roda. I dalje pjevušimo istu melodiju sad mrmljajući. Donosi pred Gospodina svu griješno svoga roda, posebno onu koja se ponavlja. Jer Gospodin pušta sad rosu, kišu milosti, kišu koja pere tvoj rod, tvoje srce, da zablista njegovo djelo u rodu tvome. Idemo kod trube da se razbiju okovi zla u nama i našim obiteljima. Kod trube. Thank you.
izgleda da ćete vi biti pravi, autentični sveci. Idemo korak dalje. Svi koji ste meni desno tamo, okrenite se prema prozoru. Svi koji ste tamo lijevo, okrenite se prema tamo prozorima. Pola ove dvorane, okrenite se prema onom zidu, tamo zadnja dva zadnja reda, prva dva reda prema meni. Molimo sad za hrvatski narod i cijeli svijet, da duh kajanja, kao što kišni oblaci obuhvaćaju cijeli svijet, kao što vjetrovi obuhvaćaju cijelu kuglu zemaljskoj, da po ovoj našoj molitvi zajednice dobrog pastira, u ovom času duh kajanja ispuni cijeli svijet po molitvi, po vjeri našoj, po pouzdanju i povjerenju gospodina. Znači idemo najprije riječima, onda mrmljajući, po udaru jezika, onda ćete čuti dalje. Sad molimo poput proroka Danijela pokajanje za novu Hrvatsku, za novi svijet, za Kristovu i Gospinu Hrvatsku, Kristov i Gospin svijet. Jezika. Jerihonske trube, da se sruše sve zidine na ovom svijetu. Sad kao ptičice, ista melodija.
Amen. Sad stanite dvoje po dvoje. Nađite si para. I sad jedno drugome posvjedočite koje ste odluke donijeli večeras, na koji način ćete bdit na svojom grešnošću, što ćete činiti da doista budete Božji bojovnici. Posvjedočite jedno drugom. Imate još 10 sekundi da kažete. Ok. I sad dalje idemo. Sad kratko stavi, primi osobu za ruku i moli da sve ovo što je odlučila večeras da će čini za Gospodina, da Bog da snagu da sprovede u konkretne životne situacije. Moli da mu Gospodin da snagu i milost, da bude uvijek temeljit, marljiv, ustrajan, da sve svoje svete odluke sprovede u životno djelo, da živi savršen život. Zajedno. Od svih najljepših, ore tisuća i tisuća, moje ljubljeni, od svih najljepših, ore tisuća i tisuća. Moje ljubljeni,
pogledaj osobu pored sebe i reci toj osobi pored sebe po čemu i u čemu je tvoj dragi najljepši od svih. Bar tri stvari. Reci tri stvari o svom zaručniku duše, o svom dobrom pastiru, o svom spasitelju. Posvjedoči. Kaži koliko ga ljubiš i kroz to svjedočanstvo. Sad ostanimo potpuno u miru. Možete sjest par minuta još prije kraja. Bolji ste mi nego zadnji put, ali mislim da ste lošiji nego idući put. A to je znak da ste na dobrom putu. Moram priznati da večeras ima manje kokoši, a više orlova. Metanoja se dobra događa u vašim srcima. Molim vas, zapamtite, ljubljeni moji, pokušajte ovo svaki dan, molitvu pokajanja, obnovite svoje spasonosne odluke, konkretno što ćete raditi u životu. I sad ona završna molitva koja treba biti kruna svakog vašeg dana, proklamirati Isusa. Isus je moj spasitelj, Isus je moj Bog, Isus je moj gospodar, Isus je moj kralj, Isus je gospodar moje prošlosti, sadašnjosti i budućnosti. On je gospodar mojih misli, On je gospodar moga tijela, On je gospodar moga duha, On je gospodar moje duše. On me ljubi, On je za mene svoj dao život, On je pobjedio ropstvo smrti, Sotone i grijeha, da ne umrem smrću vječnom. On je dao svoj život za prokletstvo mojih grijeha. On je uskrsnuo od mrtvih. On mi je pripravio stanove u nebu, On mi daje svoga duha, On mi je dao svoju majku. On je stalno sa mnom. I ako ste normalni i pametni i razmišljate, čega se onda imate bojat? Ili sve imate u njemu? I se slažete? Ima li ko protiv šta? Suzdržan, jednoglasno usvojeno, skoro ko u saboru. I proklamacije morate raditi svaki dan. Kad nam dođe teško, Isus je gospodar, odmah svi đavli biže, jer znaju da od vašeg gospodara nemaju šansi da pobjede. Onda idete korak dalje. Jednostavna molitva za ozdravljenje i za mir, antidepresiju. Najprije Isus je moj Bog, Isus je moj kraj. Isus je moj mir. Isus je moje zdravlje. I sad ono, imate nemir, Isus je moj Bog, Isus je moj kraj. Idemo ponavljati. Isus je moj Bog. Isus je moj kraj. Isus je moj mir. Isus je moje zdravlje. I sad konkretno, bolite glava. Isus je moj Bog. Isus je moj kraj. Isus je moj mir. Isus je moj zdravlje. Moja glavu budi u Isusovu miru. Moja glavu budi u Isusovu zdravlju. I tako će sve demonsko tlačenje nestati. Ako ostaje nešto medicinski gdje stvarno trebate pomoć doktora, onda će doktori postaviti najbolju dijagnozu, najtočniju dijagnozu, neće biti krivi dijagnoza. Ali puno toga će nestati, jer ponavljam, 2/3 bolesti imaju korijen u duhovnoj sferi života, u odvojenosti od Isusa koji je naš mir, od Isusa koji je naše zdravlje, od Isusa koji je naš spasitelj, od Isusa koji je naš Bog, koji je naš kralj. I zato vrati se svome Bogu, vrati se svome kralju, vrati se svome spasitelju. Molit ću Veru za jedan skeč. Evo, pogledajte, kad je Vera, ja ću glumiti Isusa. Nisam baš ko Isus. Što osjetite? Što osjetite kad nekoga zagrlite? Osjetite osobnost tu. Zagrlite osobu pored sebe. Osjetite njenu osobnost. Ko je i što je? Osjećate li u njoj mir ili nemir? Osjećate toplinu ili hladnoću? Osjećate li vam privlačna ili odbojna? A kad tako idemo za Isusom,
kad dolazimo Isusu ko Marija Magdalene i kajemo si za grijehe, onda smo mi čisti. Da se ono što Isusu može ući u nas, da nas može ispuniti njegov duh, njegov mir, jer više nema blokada, jer su vrata našeg srca, naše duše otvorena, da Spasitelj zakraljuje u našim dubinama. A tamo gdje je Krist kralj, nema mjesta za zlo, za strah, za smrt. Ili jasno? Svi koji se manje bojite smrti sad nego na početku predavanja, molite, dignite ruku. Super. Kojima je strah potpuno nestao, dignite ruku. Nestao. Hvala. Ovo su jednostavne stvari koje trebate prakticirati. Nadam se da sam bio dovoljno jasan večeras. Vidit ćemo se, nadam se. Neću reći uskoro jer me čekaju misijska putovanja sve dalje i dalje. Ali kad bude opet moguće, dolazim ovam. Ako ne prije, onda na promociju četvrte knjige Pod majčinim srcem. Ali o tome više idući put. Je veri drago odmah. Evo, držim te za riječ, samo nemoj zakasniti kad danas. Eto. Evo, proroci, ustajte, krivo prorokovat ćete, sve zavisi. Nadam se da će ove godine biti gotova, pri kraju je. Samo imam do konca godine još 30 samo seminara. Tako da... Zato nemojte me zvati na telefon jer nema kad priča s vama. Nemojte mi pisati jer nema kad. Ali obećavam da ću svaki dan moliti za vas. Nemojte mi tražiti brojeve telefona jer neću vam dati, jer ni ženu ne stigne nazvat. Najgore mi je kad mi napišu 200 poruka. Onda jedan put odgovorite osobi, pa bi ona svaki dan se dopisivala. Onda nakon kažem, je li hoćete da pričam s vama, dopisujem se ili molim? Pa može li jedno i drugo? Ne može. Više o svemu ovome što sam govorio. Tri koraka vjere. Kad sam pri par dana bio u crkvi Majke Slobode, izgledala me žena, kaže, u noći sam je progutala i promijenila mi život. Mnogi nikad ne učine tri koraka vjere. Ja sam i večeras rekao, u konkretnoj situaciji, prije 3 godine, kad je brat javio da je majka teško bolesna, prihvati, zahvali i moli da se Bog proslavi. I odmah se karizma deblokirala. I odmah su došle vizije, spoznaje, radost, oslobođenje od straha koji je pokušao u toj situaciji me otrovati. Vi stalno morate bidla duhovno, da budete duhovno zaštićeni, da budete dovoljno jaki u Kristu, jedno s njime. Nema stanke. Iz dana u dan se više i više potpunije. To je osnov. A za dublje upozna dobrog pastira, posebno moralni, duhovni, materijalni red, kako anulirati posljedice negativnih riječi, prokletstava i samoprokletstava, kako poput Petra slijediti dobrog pastira, čuti njegov glas i biti njegova sveta ovčica i ovdje i u vječnosti knjiga Isus dobri pastir. A za sve one koji se stvarno ne boje, nego žele biti bojovnici, ova knjiga. Evo čini sve novo. Molitve koje su unutra i primjeri su vam poticaj da molite i za rodoslovlje, možete ih primijeniti i za rodoslovlje i za područje. Izaće za 2 godine konkretna knjiga i za rodoslovlje i nju spreman. Molite te molitve. Nemojte mi kao mnogi reći, imam mi o tvoju knjigu, a gdje je koristiš, ne. Ali moram priznati, jedan nogometaš mi je poslao danas, kaže, bar vam mio svaki dan je čitan i molim molitve. I od tad bolje igra nogomet, Bogu hvala. Nestali su strahovi, jer vi možete zamisliti šta se sve izgovori na jednom stadionu. Koliko se grijeha, psovke i kletve izgovori. I da ne govori ništa drugo. Zato to koristite. I ovdje malo duhovne kozmetike, posebno za žene koje žele biti savršeno svete. Malo se šalim. Unutra blagoslovljeno ulje, voda, sol, tamjan i krunice. Za one koji žele samo nešto sitno, imate krunice blagoslovljene. Ostavite prilog da ih mogu kupiti. Ove godine mi je drago, ove godine sam naručio 16.000 krunica u Međugorju i nadam se da će biti dosta. Meni je krunica spasila život. Krunica košta kao ekspreso kava otprilike. I da nisam tad imao krunicu, kad sam htio se baciti, jer me cura zaručnica ostavila na dan zaruka, da nisam imao krunicu u žepu, danas ne bi bio ovdje. Zato poklanjajte
krunice, dobre knjige. Mi poklonimo jedno drugome, bocu vina, bombonjeru, poklonite prijateljima ulaznice za koncert, naučite se pokloniti životopise svetaca, Biblije, krunice, a i mine knjige. Onako ne da reklamiran ipak. Eto, hvala vam. Puno toga možete vidjeti na YouTube-u što govorim po svijetu. Možete pratiti, ja sam stalno negdje u nekom dijelu svijeta. Na srce vam stavljam, posebno ovo ljeto imam naporno putovanje pod 4 zemlje Europe. Pratite molitvom, pratit ćemo vas, sad ćemo ostati u miru, zahvalit ćemo Bogu, onda ću zazvati Boži blagoslov. Hvala ti, Gospodine, na zajednici dobru pastir. Hvala ti na onima koji su temeljili ovu zajednicu. Hvala ti na onima koji su bili budni, bdili, molili i odazvali se na taj poziv. Hvala ti na sve one koji su prošli ovu zajednicu i ostavili svoje vrijeme, dobra, žrtvu, znoj, suze. Hvala ti na onima koji sad vode ovu zajednicu. Hvala ti na Veri, Dondraženu, slavljeničkom timu. Hvala ti na svim aktivnim i pasivnim članovima. Hvala ti na svim gostima ovog susreta. Hvala ti na onima koji čine sve da ovo dođe u medije, da bude pristupačno preko interneta mnogima. Ali iznad svega, hvala tebi, dobri Bože. Jer bez tvoje milosti nas ne bi bilo i ničegog ne bi bilo. Hvala ti što si nas izništavila, pozvao život i činio da živimo u vremenu, prostoru, tebi na slavu. Ipak prije kraja jedno svjedočanstvo. Molio sam za jednu obitelj koja je imala bolesno dijete. U trudnoći su doktori rekli da majka nosi dijete koje je degenerično. Počeo sam svaki dan moliti za to dijete. Radi se o katoličkoj obitelji koja živi vjeru i koja nije pristala na nagovor doktora da abortira svoje dijete. Kako sam svaki dan molio s tim djetetom, pričao sam u duhu tim djetetom, to su bila nevjerojatna iskustva. Iako smo živjeli razdaljeno 400-500 km, ali svaki dan sam upućivao svoju molitvu, posebno na svetoj misiji za to maleno dijete, i nazvao sam je Lucija. Kad sam bio u Japanu prije 7 godina, Lucija mi je rekla, zvala me Barba Mija, ja više nisam na zemlji, preselila sam se u nebo, kod Gospe sam. Molim te, napiši 3 pisma. Prvo pismo je bilo za njene roditelje. Dragi roditelji, ne budite tužni radi moje smrti, jer po vašoj ljubavi Bog me izništavila, pozvao život. Po vašoj ljubavi ja sam stvorena. Ja sam Boži blagoslov na vašu ljubav. Ja nisam u grobu, ja sam u raju. I ovdje molim, zagovaram za vas. I Gospa mi je rekla da će se idućim trudnoćama biti sve u redu. I bile, majka rodila iza toga 2 zdrave djece. Drugo je pismo rekla, napiši mome djedu, koji puno dobro učinja ljudima. Kaže, ovdje u nebu je puno ljudi kojima si pomogao, kao čovjek, kao doktor, kao stručnjak, znanstvenik. Ponosna sam što si moj djeda. A treće pismo bilo za mene. Kaže, a Gospodin ima novi zadatak za tebe. Rekla mi imena 2 osobe koje sam trebao pripremiti za smrt. To mi je bilo najzanimljivije. Jedan od njih je bio moj stric. Vratio sam se iz Zagreba, on je ležao u bolnici Rebro, umirao od leukemije, ali nije mogao umrijeti. Molili smo zajedno krunicu. Taj moj stric, kad sam išao u samostan, me pokušao uvjeriti u 3 sata razgovora da Boga nema. Nakon 3 sata rekao, si sad shvatio da Boga nema? Ja sam rekao, može li jedno pitanje prije konačnog odgovora? Može, koje? Što sriča ako Boga ipak ima? Zašto sam te 3 sata uvjeravao da Boga nema? A što ako Boga ipak ima? Onda sam ja svoj život potpuno krivo živio. I sriče, nemaš još puno vremena da to ispraviš. Dopusti Isusu da se objavi tom životu. I stvarno moj se stric obratio. Uz krevet sam vidio Gospu, njegove roditelje, mog oca i drugog brata, strica. Bilo mi jasno da ću uskoro umrijeti. I zato sam rekao, pozovite svećenika, i stvarno dan kasnije otišao Bogu. Druga osoba za koju mi je rekla da je pripremljen je bio muž od moje majke, sestre. Živjeli su u Monaku. Bio je u komi.
Nazvao sam Barba Bog, gdje je, u komi, u bolnici. Počeo sam moliti za njega i čuo sam kako mi on govori u duhu, a leži u komi. Molim te, napiši moje ženi Mariji pismo. Iako mi govori u engleskom jeziku, savršeno sam razumio engleski. I rekao je, draga moja Marija, molim te, oprosti mi za sve trenutke u životu kad nisam bio svet muž prema tebi. Voli te tvoj Bob. Poslao sam e-mailom teti pismo, odmah otišao u bolnicu. Milovala je njegovu ruku 3 sata i rekla, Bob, ja ti opraštam, molim te, oprosti meni. I kad je to rekla, molim te, oprosti meni, ja ti opraštam, potekli su suze iz njegove obraze, zvali su svećenika i par sati kasnije umro. Kad krenete na put Božji, kad postanete ljudi molitve, žrtve posta, odricanja, kad opustite da vaše karizme rastu, razvijaju se, jednom riječu da se sjedinjete i subličavate s Kristom, onda ovakve stvari postaju normalna stvarnost vaših dana. Pogledajte što se dogodilo, koliko toga, samo po situaciji gdje sam molio za bračni par koji su imali bolesno dijete koje je umrlo. Toliko spoznaja, toliko ljepote neba, toliko blizine neba. I ta djevojčica među svetima dočekala moju majku na vratima raja. Znam da su bile na 1000 onih za koje se molim. I zato zapamtite, ako nije ništa, sve ovo suvišno i suhoparno, raspadljivo i prolazno na ovom svijetu. I dragi moji, nema svrhe ni logike radi ovog malog, trenutnog, prolaznog zadovoljstva izgubiti vječnu slavu. Jer ono što kažu sveci mistici, sva zemaljska radost je samo kap u oceanu vječne nebeske radosti. Sva patnja zemaljska je samo kap u oceanu vremenite patnje duša u čistilištu. O paklu ne želi niti govoriti, jer nema ljudskih riječi da se opiše strahota pakla. Ja sam opisao u 3. knjizi, na trenutke sam samo osjetio što znači ostavljenost od Boga. Bilo mi je za poludit, a to su bili djelujući sekunde ili sekunda dvije. Kako tek u vječnosti jezivu paklu. Užasno stanje. I zato ponavlja na kraju riječi svetog Augustina. Za nebo smo stvoreni. Nemirno je srce moje dok se u tebi ne smiri, Bože moj. Reci susjedu, nemirno je srce tvoje dok se u Bogu ne smiri. A gdje je punina mira? U Bogu. U Bogu. Pričao sam, mislim, ali ponovit ću ovdje, jako mi to bitno. Moji slavljenički timovi dobili su puno pjesama neba i vjerujem da ćemo i ovdje možda ove godine napraviti takvu radionicu. I tako u Budimpešti od jednog pastora čerka je bila na susretu i dobila je dar da će pjesme neba. I onda je to on stavio na internet. Pratili je na, i to je bio razlog zašto mi idući put na seminar, na molitveni dan došlo 3000 ljudi, vjerujem glavni. Zamislite kad jedan protestant pastor svjedoči o katoliku, karizmatičaru. I kaže, bila je moja čerka na seminar jednog hrvatskog poznatog karizmatičara, dobile dar da će pjesme neba i dobile pjesmu moje smrti. Jer ako je karizmatičar autentičan i dar autentičan, onda je smrt blizu, jer riječi pjesme kažu, ljubljeni sine moj, postavljaš mi brojna pitanja, zašto? Na njih nećeš dobiti odgovor za vrijeme svog zemaljskog života. Na brojna zašto nećemo dobiti odgovor. Jer ne možemo to dokući svojim ograničenim malim ljudskim mozgom. Ali kaže dalje mu Gospodin u pjesmi, u riječima pjesme, ali gozba za tvoj dolazak je spremna. Ako je to točno, onda znači da ću skoro umrijeti. Par dana kasnije poginju se obraću na nesreći. Kad su mi to javili, rekao sam, čerke, nek digne ruke, nek slavi Gospodina, dobit će pjesmu koju on otac pjeva u zboru svetih. I dobile pjesmu. I stavile je na internet. Zamislite, umre vam otac i vi stavite pjesmu na internet koju vam pjeva otac u zboru svih svetih. To je bio hit u Mađarskoj. I kako će žaliti? Ili drugi slučaj. 2010. godine došao je moj međunarodni tim doli u moj kraj da imamo godišnji odmor zajedno da slavimo Gospodina. Mnogi ste čuli za fra Petra Vrapca, to je od moje Erike ujac. I mi ulazimo u crkvu u Slatinama, Gospe od Prizinicama, da slavimo svetu misu. Mene zove Punica, Mio
umrla mi sestra, reci fra Petru da mi upravo sad sestra umrla. Samo 10 minuta kasnije slavimo već svetu misu za pokojnu sestru. I gospođa Vako, Vakako, Japankom o slavljeničkom timu, kad smo počeli pjevati Slava Bogu, Gloria, ona dobiva pjesmu koju pokojnica pjeva u zboru svetih i nadglasala sve u crkvi. I sad zamislite, sutradan je pogreb, fra Petar ide na pogreb i kaže, evo, ja sam već jučer čuo pjesmu koju moja sestra pjeva u zboru svih svetih. Zamislite koje mi imamo mogućnosti ovdje u zemlji. I sad se vraća na žalovanje. Žao mi je vaše majke, a šta je život, ništa od života. Samo riječi malodušja. Kad je umro moj otac, moji sinovi su malo luđi nego ja karizmatičari. Sad šetaju uz more, Daniel i Mihar, bili su tad maleni, dolazi na žena, a ja na dico, nema ga više, nemam više dida. On je gleda i kaže, kako nema, on je u raju. Ona ih gleda, ludi čača, luda dica. Pomisli. I zato reci osobi pored sebe, nemoj dozvoli da te ništa odvoji od neba. Jer Isus je put u nebo. Isus je put u raj. Isus je put u vječni život, a ne u smrt. Amen. Ljubljeni moji, na vas i na sve vaše zazivam Boži blagoslov. Nek nas sve po Zagoru, naše nebeske majke i čitav svijet ovaj, na svim životnim putovima, nek nas vodi, čuva, brani i blagosilja sve mogući dobri Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Ako se kome treba potpisati u knjigu, sad ću to učiniti. Knjige su tamo na izlazu. Hvala mi. Još samo imajte pola minute strpljenja. Hvala mi. Ali još više vas molim, samo još malo ako možete ostanite na mjestima. Još više vas molim da ovo stavite u primjenu. Inače se čovjek badava trudio. Njegov trud nije zabadava, ali nama će biti zabadava. A nemojte da nam bude zabadava. Jer tamo gdje idemo, idemo u nebo. A ovo nam je priča o putu. Znači da imamo vjere na putu i da se radujemo zato što nam je put i cilj nebo. Ok? Put koji nas vodi u nebo. Sada ćemo pjevati jednu pjesmu. Prvo ćemo pozdraviti sve vas koji nas gledate u prijenosu. Neka vas Bog blagoslovi. Vidimo se sljedeći utorak. Ovo dijelite, govorite, hrabrite druge. Pričajte im, svjedočite im. Neka vas Bog blagoslovi vas i vaše domove. Vidimo se sljedeći utorak. Pozdravljamo sve vas u prijenosu.